ovo su zapravo DVD, to su moja predavanja svake godine, ja napunim otprilike jedan DVD, svako predavanje ja snimam. Osim ovog prvog nivoa, pošto je to uvijek standardno isto, ali sve teme koje se tiču samoozdravljenja, duhovnosti, rada na sebe, ulaska u podsvijest i odnosa sa ljudima, komunikacija, razne teme koje pomažu upravo ovome, onda tehnika tapkanja i tako dalje, su, možete naći, to su znači MP3 predavanja na DVD-u, tako da ih može staviti što više. Ali to ide u računalo i onda možete prebaciti na mobitel ili na CD, pa ih možete tako slušati. To bih svakako preporučio, jer ima jako puno tema na svakom od njih. A danas ćemo govoriti o jednoj temi, a to je kako nastaju, evo samo da kažem, kako nastaju problemi, svi naši problemi koje možemo imati, na koji način nastaju. To je vedski kut gledanja. Znači govorimo o vedama, znači govorimo iz veda zapravo. Čuli ste za vede, pretpostavljam? Da. Ma nekada nije, jeste čuli za vede? Ajurveda, jeste čuli za ajurvedu, ajurvedska medicina i tako. Veda inače na sanskritu starom znači znanje, ali ono znanje koje se može spoznati osobno. Ne dogmatsko znanje, kao a znanstvenici su otkrili, a nisam ja. A znanstvenici, astronauti su bili na mjesecu, a nisam ja. To nije znanje koje ja mogu spoznati, to je nešto što mogu vjerovati, nekom ili ne vjerovati. Veda se odnosi isključivo na znanje koje se može testirati. Znači, vede predstavljaju zakon univerzuma i onda nas pozivaju testiraj, nemoj vjerovati. Tako da ja proučavam, zapravo ne samo da proučavam, ja sam student i učitelj veda od 94. znači preko 24 godine. Startao sam baš u Rijeci, tako da mi tu duhovna zona, zona duhovnog rođenja. I to je jedino čim se bavim, s tim da vede zapravo najviše govore o duhovnosti, odnosu sa Bogom, yoga, reinkarnacija, to, znate, to su sve pojmove iz veda. Ali kako sam imao problema sa leđima, jako dugo godina, su bili kronični bolovi u leđima, vratu, ramenima, zglobovima, u kuku također. I onda sam se bio prisiljen malo orijentirati na taj zdravstveni dio veda, koji mi je bio manje zanimljiv do tada, jer nisam imao problema, ali onda kad me stislo, imao sam 9 godina kronične bolove, trebao sam ići na operaciju i izliječio sam se u roku od 7-8 minuta. I da. I tako ta tehnika funkcionira. Ako znamo kako funkcionira, momentalno nije mi trebalo ni 7 minuta. To se u jednom momentu zapravo dobro. Reci, prije nego što krenemo zbiljnije. Pa, nisam bio palio kare. Pa sam te htio pitati da li si krenuo. Moje ime je Denis Pilepić, ja sam voditelj udruge Spirit i koja je organizator ove manifestacije. Ovdje možete vidjeti isto šta ima druge dane. Hvala vam što ste došli. Ja bih Kristijana zamolio, hvala i tebi što si došao. Ja bih te zamolio samo da ako možemo dati nekakav kako ćemo raditi? Znači ćemo raditi, imamo 2,5 sati, imamo pauzu, nemamo pauzu, gospođa je pitala da zna. Aha, tako da... pa s obzirom da je topla vjerojatno ćemo malu pauzicu napraviti. Jedino ako vam je okej, ako možete dalje pratiti, onda možemo nastaviti, da tako kažem, i završiti i ranije, tako da... ali vidit ćemo, to ja ostavljam malo. Nakon sat vremena, ili ako osjećate malo, slobodno dignite ruku, jer možemo pauzu, pa ćemo staviti. Ali, otprilike. To je to samo što sam htio pitati, da vas pozdravim. Za kraj imate ove kutije sa donacijama. Kristijan, izvoli, hvala ti. Hvala, hvala. Dakle, vede govore o zdravstvenim problemima kao nečemu što dolazi iz jednog te istog izvora. Što kaže ljudi? Svi problemi su gdje? Vani. Vani? U glavi. Zapravo jesu vani, ali nisu stvarni, mi ih zamišljamo u glavi, znači zamišljamo ih. I sad to je malo dosta hrabra izjava, što je sa leukemijom, šta je sa tumorima, šta je sa dioptrijom, šta je to isto, je li to gospodine, to vama u glavi možda da imate dioptriju, to se vi samo zamišljate da vi ne vidite da... jel da, nekako ne drži vodu kad nekako sve je u glavi, a nije sve u glavi. Ali zapravo je, samo treba pravilno objasniti. Znači, to je ono gdje dolaze vede. Vede imaju fantastičan način objašnjavanja strukture univerzuma, našeg položaja u univerzumu, Boga kao središnje biće, kao izvor svega, naš odnos s njim. Ono je stvarno način prezentacije
daleko prihvatljiviji nego što smo mi to navikli slušati u ovim našim krajevima. Ovo ćemo neko pomoći zatvoriti ovaj prozor. Ko je zovu zaštitnica? A? Kamo istina na prozor? E. Pa onda otvoriti. A dobro, ovo je skoro pa dobro. Ovo smeta tu. Pa da, mislim ne smeta meni, ja sam prošao djecu, tako da. Nego možda neko od vas te koncentrira. Jel on zahtjeva pažnju? I možete slobodno, ako sam nešto rekao, a nije vam cijelo, samo dignite ruku slobodno. Nećemo dugo, samo onako kratko šta nije bilo jasno. Sa ovim današnjim predavanjem možete krenuti, znači, s prvom knjigom mojom u proučavanje i čitanje i prakticiranje tehnike. Odmah, već večeras. Knjiga se pročita u 2-3 sata. Izuzetno je laka za razumjeti, laka za pročitati, samo je potrebno malo vremena koncentracije, ali uz ovo što ćete sad čuti, bit će vam daleko jednostavnije pratiti knjigu. Ako koji god da imate problem, već ga večeras možete riješiti. Idealno, znači, ako sve pravilno razumijemo i pravilno se postavimo i pravilno to uradimo, napravo svi naši problemi mogu nestati danas. Da li će? To obećanje mi možemo samo sami sebi dati. Niko nas ne može izliječiti, to je moj stav. Niko nas ne može stvarno do kraja izliječiti. Ljudima mogu pomoći sanirati malo ranu neku ili tako dalje, ali pravo izliječenje dolazi od nas samih. I mi smo čuli tu floskulu 1000 puta, ali što to stvarno znači? Mene je jako zanimalo što to znači. Da mi stvaramo probleme i mi ih možemo riješiti. Da mi stvaramo bolesti. Da sve bolesti dolaze iz uma. To je ono što vele kažu. Znači, um je centralna točka. Sad zamislite da svi problemi u autu dolaze iz akumulatora. S čim bi se mehaničari bavili? Akumulatorima. To je jedino što bi u školi učili. Ko uvedemo, ako želimo pravilno razumjeti odakle dolaze problemi, kako bolesti se propagiraju, tijelo i nastaju, onda trebamo dobro razumjeti naš um. Ima neko da je došao bez uma danas? Nadam se. Koristimo ga koliko dugo? Koliko ga koristimo na dan? Um. 24 sata. Prst koristimo manje. Trbuh koristimo manje. Ali um čitavim, mi da bi hodali, mi da bi razmišljali, mi da bi bili nesvjesni, mi moramo imati um. Jel neko zna možda točnu definiciju uma? Barem tehničku. Jel neko razmišlja o tome šta je um? Kako bi definirali prst? Danas televizija zaustavlja i radi televizija. Dobra, imate prste, ima da. Kako bi definirali prst? Što bi rekli? Prst je? Dijelo. Da. Okej. Okay. Ali šta je on sam po sebi? Napravo za kost. Okej. Okay. Dio ruke, jel? Napravljen od? Kosti u krvi, mjesa, bla, bla. Da li možemo prst gurnuti u vatru? Da li smijemo? Smijem, ali mislim da ovaj smijem, ne bi smijeli, jer znamo da je mekan. Znači znamo, čak i ako ne znamo ga skroz definirati, znamo opisati njegovu definiciju. Od čega je napravljen i da li smijemo zaustaviti motornu pilu sa rukom ili ne smijemo. Kad to ne bi znali, kad ne bi znao definiciju prsta, onda bi bilo, a ugasi stroj, o, ok, bzzz. Ili vatru bi išli rukom gasiti, ili bi pilu zaustavljali rukom i tako dalje. Izgubili bi. Izgubili bi zdravlje, izgubili bi ruku, izgubili bi svoj potencijal. Znači, nepravilno razumijevanje bilo kojeg fenomena dovodi do toga da to što ne razumijemo pravilno ne znamo koristiti. 100%. Kad bi čovjek znao koristiti svoj um, čovjek bi uvijek bio sretan. Neću reći zdravlje. Zdravlje nije zdravlje nije apsolutni uvjet za sreću. Čovjek može biti bolestan, ili sretan. Sreća ne ovisi o tjelesnom zdravlju. Isto kao što čovjek može biti super zdrav i biti totalno lud od nesreće. Je li to moguće? Mm-hmm. Biti zdrav, biti bogat, imati super obitelj, odličan posao i ono pripremati samoubojstvo. Ja, to je moguće. Tako kao što nužno zdravlje ne donosi sreću, tako ni bolest ne donosi nužno nesreću. To je sve. Ovisi o nama. Znači, ali ono što će nam osigurati pravilna definicija uma je pravilno korištenje uma i osigurat će nam zadovoljstvo, to je ono, mir unutra i zadovoljstvo, to je ono što svi mi tražimo. U konačnici mi tražimo mir. Što je Aleksandar Veliki rekao onom svom koji u Bačvi žive, kako mi ne znam da se.
gdje ćeš sad, o idem sad tamo u Indiju, pa onda dolje, pa Australije, pa vamo, pa, pa ću pokoriti ovo i šta ćeš onda, onda ću pokoriti ovo i pokoriti ono i onda, i onda ću pokoriti ovo i pokoriti ono i onda, i onda ću konačno doći tu u Aleksandriju ili gdje li ono već i fino sjesti u miru. A njih dvoje sjede u miru dok to pričaju, on kaže, pa to već radiš sad, što moraš sve to napraviti da bi sjedio u miru. Kad čovjek nije miran, onda, onda to je ono, vrag iz njega viri, onda sva što se događa. Nezaposleni um je vražija radionice, tako se kaže, engleski barem. Ok, idemo vidjeti šta je taj um, kako ga vede definiraju. Mi očito ne znamo definiciju uma, da nas ljudi zaostaje pitaju, a, imate um, imam, koja je definicija uma, što bi rekli? Um je, je li um organ? Da, on je centralno, on je centralno. To je mozak, to je mozak. Ja govorim o a, um. Um, na... to sam zamijenio. Da, svi često mijenja, mislim, aha, um, to je mozak. Ne, ne, ne. Što bi onda značilo dekodiranje ljudskog uma? Reprogramiranje, pravilno razumijevanje. Dekodiranje znači kada skušiš kako funkcionira nešto. Moguće. Jel naš softver možda? Kako? Softver. Jako dobro. A da li možemo stvarno reći softver? Jel da, ne, možemo ga usporediti sa softverom, ali ne možemo ga definirati kao softver, on nije softver. Da. Sad šta? Je netko drugi napravi. Da, softver je netko drugi napravi. Pa i nije, jeste vi stvorili svoju? Ne, on je već bio tu. Pomoć... Svemir, Bog, kako god već, to je već tu bilo, mi se rađamo sa umom. Što bi rekli za um? Kako ga uopće osloviti? Um je ono kad ono... Što bi mislite? Um je ono kad ne znam ništa, kad počnem nešto učiti. Um je kad. Aha, to je definicija. To je ono kad. Vidite kako, iako ste već zrela osoba, mudra osoba, još uvijek nemamo pojma šta je um, a koristimo ga svaki dan. Što to znači? To znači da ga koristimo pogrešno. Um svijest. Da ne koristimo puni... A? Um svijest, da ne. Ne, ne, ne. Um i svijest su totalno različite stvari. Totalno, ali, ali su poprilično različite. Zapravo razlika između uma i svijesti je kao razlika između šofera i auta. Auto je samo, auto je samo kontejner, samo kutija u kojoj šofer obavlja nešto, jel? Stroj neki ili sam auto. Um je auto, ok, ali kako ga definirati? Pa da, da, znam. Evo, sad ću vam ga ja definirati. Zapravo definicija je poprilično jednostavna zato što um ne možemo komplicirano definirati, on je jako jednostavno. Um je energetsko polje. Je li to štima? E sad, kažemo um je energija, ali i ovaj flomaster je energija, sve je energija. Energija. Okay. Stoga ćemo reći energetsko polje, čija je funkcija skladištenje impresija koja dolaze od pet, iz pet osjetila koje ima. Znači, pet osjetila, vid, njuh, okus, dodir i sluh. I kroz tih pet osjetila mi stalno dobivamo informacije. Jel još uvijek ima djece? Možemo, ako čujete da nema djece, slobodno otvorite malo prozor. Da imamo dinamičnu klimu. Ja ću uskoro postati toplo ovdje, ja? Dovoljno je jedna vrata samo, ne tako, dobro. Dobro. Mi čitavo vrijeme, znači, upijamo impresije iz naših osjetila. Naprimjer, ova impresija. Znači, zvučna impresija. Sad, kad bi se ona ponavljala više puta, kao što smo ovo čuli masu puta u životu, onda impresija postaje memorijom, zato što se ponavlja više puta. Kao na primjer, ovo je moj nokat, ovo je zid, ja sam sad napravio, op, čak se i vidi na ovom zidu. Ovoga, obično kada zid povučemo ovako liniju, ne vidi se ništa. Zapravo se vidi ako idemo skroz, vidit ćemo mali milimetarski žljebić. Ali ako bi ponovio 200 puta, ne, onda bi vjerojatno morao platiti krećenje ili tako nešto. Onda bi ostala memorija. To je razlika između impresije i memorije. Zapravo je impresija slaba memorija, nešto što nešto na što ne možemo stvarno računati kao, kao naše iskustvo. Jednom sam ga vidio. Jel, kad vidimo osobu jednom, vrlo često, ma našta, vidio sam ga jednom, ne mogu se sjetiti kako izgleda. Ili bio sam u nekom gradu jednom, ne mogu zapamtiti gdje je kolodvor. Ako budemo više puta, onda, onda je to jasno. Ostaje memorija. Tako možemo mu predstaviti na ovaj način. Znači, jel vidite o tome? Znači, recimo da je to ovako jedna, jedna ovako krug. To je znači naš skladišni prostor koji ima dva dijela. Imamo svjesni um,
i imamo podsvjesni um. Svjesni um je dio našeg skladišta impresija kojeg smo svjesni. Imamo pristup tome uvijek. Ne moramo se nužno sjećati svega doživljenog u svakom momentu, ali recimo, ako se dobro malo prisjetim, sjetit ću se imena onog rođaka i onog strica i onog grada i onog datuma. Sve ono što se možemo sjetiti, mukom ili lako, odmah ili nakon puno, puno razmišljanja ili neko nas podsjeti na ej, da, sad sam se sjetio, to je sve svjesni um. Znači imamo pristup tome, svjesni um je kao kad uđemo u trgovinu, onda imamo onaj prostor za kupovanje, jel, gdje su oni redovi i police, i imamo nezaposlenima ulaz zabranjen. No? Šta je tamo? Svježa roba? Ja. Uglavnom, nije za nas. To je ta poanta, nije nam tu pristup dozvoljen. Tamo je nešto što mi ne bi trebali vidjeti. No? Možda se tamo ni preslače, možda imaju svježu robu stvarno, jel? Pa čekaju da nam daju. Mi to ne smijemo vidjeti, to nije za nas. Ok. Svjesni um se dijeli na tri dijela i po ovome ćemo vidjeti isto i definiciju svjesnog uma. Ovo nije predstavljanje što jednostavnije, tako da jednostavni ljudi mogu razumjeti. Ovo je stvarno ovako. Samo što se kasnije kad idemo u proučavanje, mapa ovoga što ću ja danas nacrtati ostaje ista cijelo vrijeme. Meni je ta mapa cijelo vrijeme u glavi, ja nemam neku naprednu mapu. Ista je mapa, samo što se ja s njom služim u svakom momentu, odnosno trudim se služiti u svakom momentu. U svakom momentu biti svjestan da je to ono što se događa meni u glavi i ako se događa meni, događa se i njemu i njoj. Pravilno razumijemo svoj um, koga dekodiramo na pravilan način, onda smo dekodirali sve umove. I onda možemo vrlo lako, po simptomima ponašanja osobe, zaključiti točno što mu se događa u umu. I onda kužim. I čim kužimo, znači imamo razumijevanje, ne možemo se ljutiti, ne možemo biti uvrijeđeni, ne možemo biti tužni, ne možemo biti uplašeni, jer razumijemo kako stvari funkcioniraju. Čega se mi obično bojimo? Nasilje. Nepoznato. Ne bojimo se nas, mi smo spremni na nasilje praktički u svakom momentu. Neka neko napadne obitelj, unuke, djecu, da vidite kako će se i u vama probuditi nasilje. Gdje mi je nož, gdje mi je pištolj, bomba. I to je ok, nasilje, nenasilje nije glavni princip. Ako je nenasilje glavni princip, onda je nasilje glavni princip. To možete razumjeti to? Ako se mi svi zakunemo na nenasilje, evo već sa 5 minuta može pedofil doći i zlostavljati neko dijete. I mi kažemo, moj princip je nenasilje. What? Eto ga, sad se upravo počinio kriminalno djelo. To da se uvede po tom pitanju, vama zaključuje. Ne da se nasilje propagira, nek se ne slavi. Ne nasilje kao najviši princip. Ne nasilje je važan princip, ali nije najviši. Okay. Znači, svjesni um ima tri dijela. Sad ćemo vidjeti ovako. Ako je ovo veda, odnosno znanje koje možemo spoznati, onda ono što ja govorim bi vama već trebalo biti poznato. Znači, sve što ja govorim vama treba biti poznato. Vi morate već baratati s tim stvarima. Ja ću to samo sustavno poredati, tako da bude ono, vidi stvarno. Znači, ovdje je vjerojatno lupat glavu u neko vrijeme, to ne vezam. Najviši aspekt uma, što mislite koji je? Kako? Kako? Svijest. Svijest je nešto drugo. Svijest je unutar uma, a ovo su dijelovi uma koje svijest koristi. Najviši aspekt uma su misli. Okay. Ljudi misle da su emocije, osjećaju. No. Bez misli ne postoji emocija. Naprimjer, vozimo se sad, ne znam, prema Dubrovniku, idemo na ljetovanje, ne znam zašto bi onda otišli na Dubrovnik, ali recimo, znate kad idete na put, i onda dođemo na pola puta, već smo satima otišli, i padne na pamet, jesam li zaključio stan, jesam li ugasio pećnicu, tamo smo na kraju podgrijavali nešto za put, i ne možemo se sjetiti one slike, znate onda da smo ugasili. I dok mi ne zaključimo jesmo li ili nismo, razmišljamo, ček, da vidimo. I onda u jednom momentu nam dođe zaključak, nisam, i onda hladan znoj, jel tako? Nisam, ili jesam. To ne mora biti istina, nije bitno šta je istina u vani koja je realna istina, nego je bitno kako mi reagiramo. Tek kad misao kaže nisam, tek onda ide emocija. Ili kad kaže jesam, tek onda ide emocija. Tako da prvo mora biti misao. Čak i kad nam dođe neka emocija,
bez da smo išta posebno razmišljali, dođe neki strah bez da se išta događalo ili da sam ja to, jesi, samo se ne sjećaš, zato što ne pratiš tok svojih misli na svjesnom nivou, nek se puštaš njima, umjesto da ih pratiš i kontroliraš, onda ćeš znati, ej, jučer sam o ovome razmišljao, pa ovo, sad kužimo odakle mi je ova emocija. Okay. Znači, prvo ide misa. Tako kako je osoba, recimo, prestrašena, recimo vidite odraslu osobu, sva je ljuta i prestrašena. Posebno ljutnja, mi obično vidimo ljutnju, ne iza ljutnje uvijek strah. Ljutnja nikad nije samo po sebi, iza ljutnje uvijek strah, ljutnja je samo vanjska emocija, strah je ona duboka. Kada vidimo tako ljude da reagiraju na neki određeni način, onda možemo donijeti zaključak, aha, ova osoba nije ljuta na mene, ova osoba ne psuje stvarno mene sada, mislim tako to izgleda na vani, ali u stvari, znajući kako um funkcionira, možemo zaključiti, posebno ako se neko izderava, na primjer, na nas bez razloga, to je još manji razlog da se uvrijedimo ili da se uznemirimo, da znamo, ovo nema veze sa mnom, ovom čovjeku ili ženi dolazi od prije. Znači, ovo su misli nas lagane već, ko zna koliko dugo, i sad sam ja samo kapljica na, koja je prelila čašu i osoba onda ispoljava određene simptome, i ako ih mi znamo prepoznati, umjesto da smo uznemireni, imat ćemo zapravo patiju. Empatiju. Nećemo podržati osobu, da, deri se na mene, nego nećemo uzvraćati, nećemo se braniti, jel nećemo osjećati da smo mi napadnuti. Zapravo, kada osoba napada nekoga, na primjer, sjetimo se kad smo napali nekoga, ono, verbalno, a što ti meni ovo, zašto ovo, zašto? Mi smo prvo to trebali u glavi svoje proći, jel tako? A on je meni ovo, i on je meni ono, a sigurno mi je ovo, a sigurno mi je ono, a evo ga, sad ćemo reći, da. Mi smo prvo bili kontaminirani s tim, mi smo prvo sebe kontaminirali s tim mislima, i onda dođemo toj osobi, mi smo već to u glavi izvježbali. Tako da osoba prvo povrijedi sebe. Znači, napadač prvo povrijedi sebe. Kako? Tako da se uznemiri. To nije ugodan osjećaj, ali kad nas neko uznemiri, i sad neko nam je parkirao ispred ulaza našeg auto, blokira nam ulaz, i mi ono u glavi, umjesto da kažem, ok, ne znam što se dogodilo, trudna žena, osoba u opasnosti, ne znam, nešto uznemiravajuće, idem prvo vidjeti. Ali mi odmah film razvijemo, aha, neki kreten, vidi kretena, i odmah već zamišljamo kreten, neki onako izgleda kretenasto, vjerojatno pije neko kretenasto piće, ima neko, ne smo spremni. Kao, ja znam kad vozim autom, i onda kad neko loše vozi, ili opasno vozi, i onda ga idem preteći i onda imam potrebu da mu vidim lice. Jel očekujem budalasto lice, jel? Taj naš, mi već u glavi počnemo maltretirati sebe, mi već unaprijed počnemo zapravo povrjeđivati sebe. Ono. Kod da misli su. Šta su misli? Idemo definirati misli. Kako da znamo sad i šta su misli? Znači, um je energetsko polje, um je materijalna energija, ne duhovno. Materijalno energetsko polje, čija je funkcija upijanje impresija, skladištenje, upijanje i skladištenje impresija koje dolaze kroz peto svjetlo. Možemo reći iz vanjskog svijeta, ali da znamo, to su naši peto svjetlo. Ok, šta su misli? Misli su, rekli smo, svjesni um je pun impresija, ali impresije koje se ponavljaju postaju memorije. Znači, misao je memorija čega? Osjetilnih impresija. Znači, misli su kao advokat za um. To su memorije osjetilnih impresija. Znači, u mislima se možemo sjetiti kakav je ukus limuna, tako? Vidite, to je misao. U mislima se možemo sjetiti oblika nekog, u mislima se možemo sjetiti pjesme neke, u mislima se možemo sjetiti zapijati. Boja, da, dodira, upravo tako, ukusa nekog. To su naši filmovi u glavi, znači, brije, ono što mi kažemo, što to briješ u glavi. Furamo neki film, naše kino, to su naše misli. Onda ispod misli imamo emocije. Šta su emocije? Možemo ih definirati. To su isto memorije. Zašto? Možemo ih se sjetiti. Možemo ih pozvati, prizvati. Možemo se sjetiti ljubavi prije 20 godina. Možemo se sjetiti, jel, kako nam je bilo na početku, na početku je bilo lako, to je uvijek tako, znači sjetimo se osjećaja, znači osjećaj, odnosno emocije su memorije. Memorije čega? Misli su već zauzele ovu definiciju. Emocije su memorije nečeg drugog.
kada osjetim ono, nisam ugasila pećnicu. Još uvijek mi pećnica gori, doće, može doći do požara u stanu, jel? Šta se u krvi izluči? Adrenalin. I šta još? Za oni koji malo bolje poznaju, to je još jedan element. Kortizol. I još čitava lepeza raznih hormona i proteina koji baš onako nam daju osjećaj. Baš se osjećam gadno. I onda neka taj osjećaj može odavde ispred ili genitalija, neki bolovi ili napad na trbuh, kad se grči, ali želudac. Srce pritišće pluća, onda gušenje ovdje, stezanje vilice, tjemena, vrat, ramena, počnu boljeti. Znate, onda kad ne možete nikako izmasirati ovaj tvrdi dio, stani, joj, da ne mogu uhvati, draga, ooooooo, jedna 5 minuta, dobro, onda opet, da. Se manifestiraju. E sad, znači, emocija je memorija kemijskih stanja koje, ako ćemo reći, emocije kao množina. Ovo me stvarno je znanadilo. Molim? Ovo me stvarno je znanadilo. Jel, kemijskog stanja koje, da? Nema emocije bez kemikalije. Apsolutno nema. I zato mi u laboratoriju možemo proizvesti emocije. I radimo redovno, tablete, alkohol, sad mi je već bolje, daj da zapjevam, jel bez alkohola, zamislite kafiće i disco klubove bez alkohola, svi triježni onako se gledaju. I ti koji moji. Onako kad se pijem, onda normalno će pijem, kako su svi sretni, well, možemo reći da su sretni, pravo baš, ne znam. Ste kad vidjeli uživo narkomana kako se bode sa heroinom? Neko vidio? Ne. A? Ne? Niste to nikad vidio? Ti možete kako. On osjeća da je u raju, a ja imam osjećaj da je u paklu. I izvana kad ga gledam, to nije sreće. Moj bubnjar je bio već davno i prije rata dok smo klinci bili. 15 godina on je već počeo. Ostatak oca prirodna, da se takve stvari onda već i potencijalno se razvio. I ja sam ugrio žlicu, tu i tamo, znate, to društvo, pušili smo travu i tako, ali neki su uzimali jače stvari. I onda sam ja vidio, on kao moraš probati oti bolje od seksa, bolje od svega, pusti tu travu, šta će ti to, ovo je prava stvar, najbolja stvar. Ali sam rekao, ne, meni tako to ne izgleda, ja kad tebe gledam, ja imam osjećaj kada umireš, kada, kao da ti nije dobro, kao da padaš u nesvijest, kao da padaš u komu. Mi hvala, ne želim tako izgledati. Tako da srećem, nikad nisam probao ništa više od trajice i duhana. Tako da, eto, srećem. Ali to je, mogu razumjeti zašto. Mi smo emotivna bića. Više nego misalna. Većina ljudi. Mali postotak ljudi su misalni ljudi. Koji drže emocije pod kontrolom. Većina ljudi ne obraća pažnju na svoje misli, ne pokušava uopće razviti nikakve tehnike kontroliranja misli i razmišljanja. Čak i kad idu na fakultete, to je još uvijek samo biflanje, nikakav misl, samostalni misalni proces se ne razvije. Većina, ogromna većina takozvanog znanstvenog obrazovanja je dogmatska znanost. Što znači dogmatska? Dogma, šta je dogma? Dogmatsko vjerovanje. To mi je. To je u okvirima. Koji ne uključi nikakav proces razmišljanja, nego je samo ono značenje. Ne, ima specifična definicija. Mislim, kako je odgojen čovjek kojim okružno živio i... Ne. Dobije kulturu. Kako? Pravilo. Dogma, ne. Dogmatsko vjerovanje je vjerovanje u istraživanja i vjerovanje drugih ljudi. Da. Okej, znači neko drugi je otkrio nešto i ti u to vjeruješ. To je dogma. To je dogmatsko vjerovanje, dogma može biti razne stvari. Dogmatsko vjerovanje je vjerovanje u nešto što sami nismo otkrili, a vjerujemo kao da je apsolutno istina. Naprimjer, religija. Svaka religija je dogmatsko vjerovanje. Neko drugi je, znači zato što Bog kaže. Zašto moraš svake nedjelje ići u crkvu? Zašto ne četvrtkom? Zato što Bog kaže. A zašto? Zato što Bog kaže. Ha, idemo zato što Bog. Idemo, zašto idete tamo? I eno, oni ispred idu i mi idemo za... To je ono, tako slijepo sliježenje. Bez da sami provjerimo, tako da vede se žestoko odriču dogmatskog vjerovanja. Ta slijepa vjera nema zapravo mjesta u vedama. Znači, emocije, kemijsko stanje krvi. Kad nekome kažemo, ja te volim,
sjetimo se toga. Mi kažemo drugoj osobi ja, tebe, volim. Sad tu imamo jedan mali problemčić. Naše kemijsko stanje u krvi, da li neko može sad shvatiti koje ja emocije imam u krvi, koju kemiju? Ili barem emocije? Ne možete? Ne. Što mislite da mogu ja? Mamo? Tremu. Ne. Tremu? Krivo. Ne možemo shvatiti. Jel možemo glumiti emocije? Možemo. Možemo. Kako? Right. Zašto, znate zašto možemo glumiti? Zato što niko ne može ući u našu krv i reći skužio sam te. Ili da nekako na daljinu po nečemu vidi točno što mi osjećamo. Zamislite nedostatka intime. Ti ste može žena ili brate, sestra, što ste može žena? Sada zamisli, ona tebe čeka negdje, znaš, i razmišlja o tebi, ona kako ste sad zagrlit, pa ljubit, pa te malo štipnut ovdje, ja. I neko, ja prođem kraj nje, i skužim ti tvoje misli, zamisli kako bi se osjećala. Ne bi više mogla biti intimna s umom, zapravo niko od nas ne bi htio biti živ više. To je bilo užasno. Zamislite da do kraja života morate ići na veliku nuždu ovdje na trgu pred svima. Najvjerojatnije bi svi razvili hemeroide. Nikad ne bi htio ići na WC, čekali bi do zadnjeg trena. Bilo bi užasno. Ako ta intima je jako bitna. I to je univerzum, odnosno Bog je osigurao, kreator je osigurao da niko naše stanje krvi ne može osjetiti, ne može doživjeti, ne možemo ga prenijeti. Transfuzija krvi ne prenosi tuđe emocije, jel' tako? Inače bi ljudi kupovali sretnu krv od sretnih ljudi svaki dan. Je. Okej, još. To bi palo kako druga. Tako je, svaka krv je namijenjena za svjesnost u ovom kontejneru. Znači, moja krv, moja kemikalija zapravo, samo je ja mogu osjetiti. Za sve druge je zaključeno. Kao auto, je tu je, možeš ga dirati, ne možeš ući unutra, ne možeš ga voziti. Tako možeš me vidjeti, možeš otprilike skužiti kako je emocija ima, ali ne možeš stvarno. One su kompletno zapravo skrivene u mom tijelu. To je naša intima i hvala Bogu na tome. Ok, stoga, nazad na ja te volim. Kad ja kažem ja tebe volim, jel ja mogu stvarno voljeti drugu osobu ako osjećam samo sebe? Razmislimo malo o tome. Ja govorimo tehnički, nećemo mijenjati naš argon od danas. Aha, a ipak te ne volim, draga, ja volim samo sebe. Ne, nego da vidimo tehnički, da znamo šta je istina. Mi nekome reći ja te volim je izuzetno potrebna fraza. To moramo djeca, partneri, roditeljima, bolesnima, starima itd. Prijatelj ne mora svaki dan govoriti, joj, ne znam kako ja tebe volim. Iako ni to nije loše, ali obično djela pokazuje. No? Kad kažemo nekome ja tebe volim, šta mi volimo? Mi volimo svoj osjećaj. Primjer, ona mi se lijepo smiješi i ja se osjećam privučen. I onda mogu reći, joj, kako mi ti činiš da se ja osjećam. Ti bi trebalo reći, to ti radiš. Ti ništa napravila, tako? Ti možeš sjediti tamo na klub, možda si totalno bez veze obučena, kosa ti je masna, uopće ne izgledaš privlačno ni sebi. I neko u kafiću te gleda i totalno se zaljubi. Spreman je oduzeti sebi život ako ga ti ne pogledaš. Jesi ti krivo za to? Ne. Šta misliš? Ne. Kako bi ti osjećala? Jesi ti krivo za to? Evo, ovaj se zaljubio u tebe, daj ga, moraš biti s njim. Ne, ne mora. To nije moj problem što se neko zaljubi. Koliko sam ja isto tako puta čuo, a znaš, ona te voli i zaljubljena je. Još prijatno, mladini. Ja nikad ni vidio tu curu, ni ništa. A ona pati zbog tebe, daj, budi samilostan. Ja sad moram nešto raditi. Ej, čovječe, to je zadiranje u moju intimu. Nisam ja kriv što je ona se zaljubila u mene ili on se zaljubio u ovo i tako da. Znači, to treba razumjeti jednu stvar. Naše emocije su naše emocije. Niko ne može uzrokovati naše emocije. Ljudi mogu biti okidači, to da, ali gledajte, svi smo mi okidači jedan drugome. Svi. To ja odaberem, na primjer, mrzim katoličku crkvu. I sad sam uznemiren cijelo vrijeme zato što je tu crkva kraj mene. Ja? To je bez veze. Je li crkva kriva? Ne. Mene isto nerviraju ljudi koji nose naočale. I ovaj gospodin jedva čekam da ode. Uznemirio me i to ću mu kasnije reći sve. I kada je on kriv? To je moja emocija, ja je osjećam. Tako, ja te volim, zapravo znači ti si okidač mojim ugodnim emocijama. Ali to može biti bilo koja osoba. I ugodnim i neugodnim emocijama. Tako da zapravo
Kad kažemo ja te volim, to nije istina. Možemo reći ugodno se osjećam kraj tebe, lijepo mi je s tobom. Da, si. Da, to je više realno. Ali nemojte izbjegavati riječ volim. Nikako. Ovo je samo da znamo tehnički, da se ne zavaravamo i da ne igramo ulogu žrtve, zbog tebe sam tužan, zbog tebe sam depresivna, zbog tebe me sad glava boli, zbog tebe idem drugoj. Slična stvar, njo, nema više žrtve. Ako ovo prihvatimo ovako kako Veda objašnjava, mi više do kraja života ne možemo kriviti niti jednu osobu za bilo koje naše emotivno stanje. Niti jednu, niti u prošlosti, niti sada, niti ikada u budućnosti. Ako prihvatimo ovo, naš život automatski postaje drugačiji. Mi shvaćamo, aha, moja emotivna stanja, za njih sam ja odgovoran, zato što sam ja ta, mislim, neko će vidjeti nju i reći B, neko drugi će vidjeti nju i reći A, evo on je rekao A, neko drugi je rekao nje, prema tome, je li ona kriva što uzrokuje da i R? Ne, nije, to je naša interpretacija. Neko baš želi plavu ženu, neko želi starije žene, neko želi, to je moj, ja imam već u glavi točno šta su moji okidači. I ti okidači nisu odgovorni za moje stanje, ja sam tako programiran. Sad ćemo vidjeti polako isto kako smo to programirani i kada. Znači emocije, kažemo osjećaj, tako? Sad ćemo vidjeti koja je razlika. Mala je razlika, nebitna, nećemo mijenjati previše na žargon. Znači ovo oko neka predstavlja naših pet osjetila koja odakle dolaze, jel, utjecaj. Ovo ovdje je vanjski svijet, recimo. Imamo sad glavni utjecaj su mama i tata. Mama i tata, glavni utjecaj. Onda imamo rodbina, znači ljudi koji su u našoj okolini, od djetinjstva, znači ovdje govorimo period od začeća, znači od nula do otprilike ulaska u pubertet do 8-9 godine. Taj se period naziva dječja hipnoza. Okay. Imamo treći utjecaj, dom, škola, crkva, grad već gdje smo rođeni. To sve ima utjecaj na nas. To je sve ono što malo dijete doživljava prvih nekoliko godina svog života. Znači, gdje smo ono stali? Aha. Osjećaj. To su osjećaji, znači mi doživljamo vanjski svijet i kada emocija je onaj zaključak. Jesam li ugasio plin ili nisam? To je još uvijek ništa, to je samo nisam. I onda dođe emocija. Nisam. To je emocija je zapravo zaključak. I onda kad mi donesemo zaključak, svi naši unutarnji organi, to nije samo nadbubrežna ona žlijezda ili možda neki drugi organ. Svi unutarnji organi, od mozga do genitalija, luče kemikalije koje mi identificiramo kao čitavu lepezu emocije. Od mozga do genitalija, svi naši unutarnji organi. Tako da kad naši unutarnji organi izluče kemikalije, tek ih onda mi osjetimo. I onda se to zove osjećaj. Koja je vremenska razlika? Milisekunda. Tako da, zato mi kažemo emocija, osjećaj i sve stvari. Ali eto, sad znamo još jedan tehnički podatak koji je navedeno. Prvo ide emocija, prvo moramo zaključiti. Ako imamo neki osjećaj koji je neugodan, moramo prvo vidjeti, sam ja donio dobar zaključak. Nemojmo reći, a pošto je tu osjećaj onda mora da je to istina. Ne. Osjećaj je uvijek u krivu. Emocije uvijek lažu. Samo je pitanje koliko. Samo osoba koja je kompletno samospoznata, kompletno na visokom duhovnom nivou, zapravo emocije služe. Mi svi ostali smo prevareni od strane emocija, manje ili više. Inače ne bi bilo rastava braka. Ne bi bilo razočarenja na poslu i svađa među prijateljima. O, ja sam mislio da ti meni ovo, ja sam mislio da ti meni ono, a kraj ispada drugo. Znamo slučaj gdje partneri, ja, recimo jedan je totalno zaljubljen, ima takav osjećaj, predivne veze, sve, ovaj drugi bar. I onda, zato recimo žene se osjećaju jako povrijeđen, ona cijelo vrijeme vuče tu priču, a super veza, joj kako je divan, ja sam mu predana i to je to, a on je cijelo vrijeme zapravo bio sa drugom. On isto ima problema. Hmm? Partner koji vara isto ima problema. Naravno, ali mi ne možemo to promijeniti, mi možemo samo svoje probleme promijeniti.
Da je džaba nama što neko drugi radi krivo. Mi ne možemo tu osobu zaustaviti. Možemo gledati kako reagiramo na to. Zato kažem, se osjećamo prevareno. Ali zapravo, to je ta poanta. Mi smo vjerovali svojim osjećajima, oni su bili intenzivni, jaki, ugodni. To je to, ugodan je osjećaj, to je to. Neću uopće pitat, kao kad nešto lijepi okusima. Djeca kad uzmu sladoled, djeca neće reći ima li ovdje aditiva, je li ovo previše šećera, ne, ako je dobar ukus, još, dok god se ne isporeče. Taj niža inteligencija, odnosno nerazvijena inteligencija. Ja bih imala jedno između. Kako je, tvrdi se da se u trbuhu osjeti da li je to pravilno ili nešto činimo, ako idem, konkurirala sam za neko radno mjesto ili slično, imam osjećaj da ću to dobiti. I dobila sam radno mjesto. Ipak ima nešto. Da, ali ne možeš vjerovati, nije uvijek skroz krivo, ali je uvijek barem donekle krivo. I stoga se osjećaj ne može apsolutno vjerovati. To uvijek ideš na rizik. Sa osjećajem uvijek ideš na rizik. To je poanta. To su ti uspjelo jednom, jel ti uspjela svaki put, jel ti osjećaj uvijek u pravu, jel ako je, hoću te za svoju mamu, ženu, šta god hoćeš biti mi sestra, jel ti bi onda bila najuspješnija, najmoćnija ljudska bića. Ali nas emocije varaju, to je ta poanta. Nije baš onako kako sam ja mislila. Imam jedno pitanje, sad ne znam da li skrećem s teme, ali kako bi mogli onda intuiciju definirati. A, super, budemo to definirali, imamo instinkt i intuiciju. Da, znam. Budemo tako, kad dođem do podsvijesti, no? Okay. Znači imamo misli, imamo emocije. To su dvije stvari koje se događaju u umu. To je sve, vrlo jednostavno. Imamo skladište, imamo misli, imamo emocije. Znamo što su misli, znamo što su emocije. I sada, ovako. Treći dio uma nije stvarno dio. To je, teško ga je prenijeti, ali teško ga je objasniti, ali anyway, um, mi ga crtamo u dvodimenzionalnom prostoru, on nije niti trodimenzionalan, on je višedimenzionalan, tako da je ovo vrlo onako jednostavna projekcija onoga što se tamo događa. Znači, treći dio uma je fokus, odnosno usmjerena pažnja. Šta je fokus? Well, i dalje imamo misli i emocije, ništa drugo nego obraćanje pažnje na određenu misao i određenu emociju. To su kao dvije tražnice, recimo. No? I ovo zamislimo da je linearno vrijeme. Iako vrijeme nije linearno, ali mi ga doživljamo kao linearno. Jedna sekunda, dvije sekunde, tri sekunde i tako dalje. I sad, i u svakom momentu, i sada, vi imate neku misao i neku emociju. Svi mi imamo. To što sad vi slušate mene, pa ja više upravljam s vašim mislima, ono, dobrovoljno, jel da tako kažem. Znači, vi slušate mene i stvarate misli u skladu s onim što ja govorim. U svakom momentu je tu misao i zbog te misli je neki osjećaj. Možda je osjećaj neutralan, smiren, radostan, uzbuđen, kao god, sve jedno. A? Bitno je da je tu. I sada, što duže vremena mi provedemo na određenoj misli i određenoj emociji, to mi više definiramo fokus. Znači, naš fokus je vremenski period, zapravo kvaliteta našeg fokusa je određena sa vremenom koje mi provedemo na određenoj misli i određenoj emociji. Naprimjer, posvađali smo se sa svojim bratom, sa svojim ocem, sa svojom ženom. Koliko dugo ćemo o tome razmišljati, to osjećati? 5 minuta i gotovo? 5 minuta i gotovo ili 50 godina i nije gotovo? Da, neki put tako da. Ne, ali mislim kad su nam važni odnosi, možeš bi to samo staviti sa strane. Sestra te uvrijedila, no? Brat te uvrijedio ili tako nešto. To u glavi, ono, još smo neku svađu imali pa ispalo da je on nepošten ili ona je nepoštena i osvetoljubi ili tako nešto. To po cijele dane mi razmišljamo o tome. Ja ne kažem sad da ste vi svi takvi, ja govorimo kako ljudi generalno razmišljaju. Možemo se poistovjeti sa nečim o tome. I isto tako, možda sad nije to tako, ali kad dođe krizna situacija, onda ćemo uvidjeti da nam je on cijeli dan pun toga. I čak kad radimo druge stvari, negdje sa strane stalno to, jer nije riješeno. Čim nije riješeno, uvijek je tu. Gnjavi nas. Tako da, nekad, ja znam, moj otac se sa svojim bratom svađa već preko 25 godina. Što mislite oko čega? Aj pogoditi. Oko zemljišta. Oko zemljišta, da. Oko jedan metar. Točno, da. Oko ničega. Oko kuće koje je najbolje srušiti i izgraditi novo je sva trula, ali to je nadamno inat. Ja nisam čaj isto u familiji sada, evo, 20 godina nisu i sada tata ima rak, sad su se svi pomirili. A jesu? Da, bravo. Eto.
Bravo, svaka čast. Ja sam pokušao sa svakom. Ne, ali nisu se posvađali, ali nisu se osjećivali, recimo. A, mislim, ali nisu bili posvađani? Ne, ne posvađani, baš... ali ono, jesu se izderali jedan od drugoga, aha, ali nije bila. Aha. Evo, sad tata dobi bolest i odmah se svi, sve je okej, okay, koda 20 godina je prošlo ovo. Okay. Ego okay. Taj, ego. Da, da. E sad, to je ta poanta, znači, svi tih godina naš fokus je bio na ljutnji, na zamjeranju, na uvrijeđenosti, na... na ja sam još uvijek povrijeđen, reče moj otac. Jesi ti još uvijek povrijeđen? Nego što nego jesam? To što možeš vidjeti, stalno to u glavi, on stalno prakticira. Ko ono rastavljanje puške ili neki potez i tako da je ono kad se probudi. Ja znam, ja kad sviram instrument, onda kad vježbam neku dionicu, probudim vam bilo kada, pribij me na križ. Samo mi daj jednu ruku slobodno i ja ću odsvirati ovako, bez problema. Jer to mehanički se stvori navika. Tako da je fokus više kao neka navika. Što više ponavljamo, to je više tu. Što na umu? Znači, fokus je sad ovako. Jako je važno da sad sve ovo što objašnjavamo su dijelovi materijalnog svijeta, čvrsto određeni nepromjenjivim zakonima materijalne prirode. Da li vjerujemo u Boga ili sam univerzum, nije bitno, uglavnom zakoni su tu i oni su jako strogi. Mi ne možemo promijeniti definiciju misli, ne možemo promijeniti kvalitetu kako se zove, svojstva emocija, u smislu emocije su takve kakve jesu, ne možemo mi sad svoju definiciju staviti. To je, svima je to tako i možemo prihvatiti to i, kako se to kaže, prilagoditi se to. No? Ali fokus je malo drugačija stvar, vidite, nas niko ne tjera da se fokusiramo ni na što. Kako se neću fokusirati na moju ženu, vi šta mi radi? Ne, možeš se fokusirati na nešto drugo. Jeste to kad uspjeli? Neka glazba uđe u glavu i nikako izaći, neka glupost. I onda želimo izbaciti van tako da stavimo nešto drugo u glavu. Onda se potrudimo i onda to kad nešto ovdje vas. Možemo isto tako reći, neću o tome razmišljati. Ste kad to rekli, ma neću, neću sad o tome razmišljati, promijenimo misli, idemo nešto drugo, to je neko dijete, a zabavimo se, totalno zaboravimo. Da fokus nije određen zakonima. Samo zato što mi neko, recimo, pljunuo u lice, ja ne moram sad cijel dan razmišljati o toj pljuvački. Ja mogu zaboraviti u roku od 5 minuta, recimo dobijem na lotu. Ja dobio sam na lotu, onaj mi je pljunio prije, ja cijel broj novce, ja mene pljunio, ne, ne, dolazim. Pljuvačka će tamo da me šakom puka u glavu, da mi još uvijek krv ovdje ide, ne zaboravim. Mislim, ja malo karikiram, svačite što ću reći. Ako fokus je nešto što mi odabiremo, to nije slobodna volja. Mi nemamo slobodnu volju, naša volja nije slobodna. Mi ne možemo uraditi što god hoćemo. Naša volja nije slobodna, ali je kakva? Individualna, personalna i realna. Mi ipak odabiremo. Mi odabiremo, to je u mojoj četvrtoj knjizi, osnovni principi slobodne volje. Mi odabiremo uvjetovan. Naprimjer, ideš birati auto za sebe, jel? Se kužiš u auto, jel? Super, jesi u toj industriji, misli, jel? Imam bugu od 41 godina. Ha, super. Okej. Okay. Sad, recimo, ideš odabrati novi auto, čak i da imaš puno novaca. I sad dođeš nova auta, Mercedes, BMW, jel? I ti sad gledaš koji ćeš, ali tisuće auta. Na osnovu čega ćeš odabrati? Možda ćeš reći, onaj plavi mi se sviđa. Ona je plave, on sam već smije, plav, šta plave, pa ne dira se tako, ali te, ovi si, ako si u Italiji, onda gledaš čarape, ovaj mi se sviđa, ovaj mi paše uz moju. Ali, i sad ti odabereš neki, e, ovaj mi se sviđa, ja sad pitam, to tvoja volja vjera, je, to tvoj slobodni odabir, je, hoću taj auto, to je ono što hoću. Ja nakon dva mjeseca skužiš da auto ima zadnji pogon, da kliže previše, da, super auto, BMW na primjer. Zadnji pogod, odete s njim na snijeg, odete na sve strane. Auto od 60.000 eura na kraju vas u jarak baci. A da sam bar znala, uzela bi Mercedesa ili Audija koji ima pogod na sva četiri. E, da sam znao, to je taj uvjet. Znači, biram iz neznanja. Uvijek biramo sa znanjem koje imamo. A to znanje je uvjetovano našim ograničenjima. Ograničeno. Stoga naša volja nije slobodna. Ona je ograničena, ona je uvjetovana. Ali je tu, naša je volja. Stoga mi biramo na što ćemo se fokusirati. Jel ako se ne želiš na to fokusirati, nemoj, misli na nešto drugo. I mi moramo priznati sebe u glavi. Je, možda nije lako toliko, ali je izvedivo, moguće je. To znači ja nisam rob onoga o čemu razmišljam i što osjećam. Ja nisam rob toga, ne mogu reći, o što da radim, to su sad takve misli, ja to ne mogu ništa. Ne, ne.
Možeš i takako. Što će nam učitelji reći u školi? Alo, vamo gledaj, pažnja, saberi se, prestanite pričat, vamo fokus, i onda mi ono, onda se trudimo i onda uspijemo. Ili ne uspijemo, ali možemo vidjeti da možemo to napraviti. Stoga je fokus slobodan. I zato se kaže, ono na što se fokusiraš je ono što ti je privlačno. Mi se uvijek fokusiramo na stvari koje su nam privlačne. What, svađa sa mojim bratom privlačna? O, da, nešto ti je tu privlačno. Nešto u tome, možda nerazriješena odnos ti je privlačan, u smislu želimo o tome razmišljati tako da riješimo ovo. Aha, na neki način ti je privlačan. Ko voli ići u banku, dignite ruku, ko voli čekati u redovima u banci? Jel radite to? Radite. Zašto je vam je? Pa je, nešto je privlačno u tome, idem dignuti novce, tako? Pa to je moj odabir. Da li ću stajati u banci ili neću? Ali ja svejedno stojim, pa što si došao, moram, ne moraš. Odi van, pa šivanje možeš. Tako da je fokus naš odabir. Iz toga, to što je naš odabir, vede ga izjednačuju sa željom. Ono o čemu razmišljaš je ono što želiš. Evita, mi nemamo tu definiciju i to je najveći problem. Mi ne znamo tu definiciju. Da znamo tu definiciju, mi vidite kako pazimo o čemu razmišljamo. Kao što znamo, ako ne skrenem dovoljno u okuci, bili smo 100 puta što, nažalost, jel, što se događa i znamo dobro što će navjerovati i nemo dobro. I zato i ako pazimo, ček, pazi, sad pusti me da kozim, moram se koncentrirati. I te kako nam je pažnja bi trebalo biti na cesti. Tako da, fokus, ono na što se fokusiraš je tvoja želja. I zato vrlo često nam se događaju stvari, pogotovo ako imamo negativne misli, tako upravo se događaju takve stvari. Stavno se, evo opet ovaj kreten, naprimjer, koliko sam puta čuo, što većinom žene dolaze kod mene na privatne razgovore, jer žene više rade na sebi, više su zainteresirane da poboljšaju svoju situaciju nego muškarci, isto tražiti pomoć je više ženska stvar nego muška, evo, šalost. I onda, i onda kada, nešto sam žene dolaze kod vas. Da. Onda ih pitam, recimo jedna od stvari u brakovima, znači nezadovoljna sa svojim mužem. I onda ja kažem, a koga je odabrao? Ti ga je otac odabrao, mama? Ja. Znači to je tvoja želja? Je, to je moja želja. I što sad? Sad hoćeš reći da je tvoja želja loša? Ali ja nisam znala, nisi odabrao, tebi je to bilo privlačno. Ono što ti je nekad bilo privlačno, sad ti je odvratno. On je bio frajer, vozi je motor, je jako dlake ovdje i sad kad ga vidim takvog, najradije bi ga ono, zato što ima neki konflikt i tako da. Znači ono što nam je bilo privlačno, jednom postane zapravo otpadno. Tako da, Vede kaže, znači ono o čemu razmišljaš najviše, to se smatra tvojim željem i to je upravo ono što će se dogoditi. I onda takva žena recimo kaže, ja hoću rastav u brak. Dobije rastav braka, i onda dobije novog dečka, nađe novog dečka, i onda nakon par godina s njim još gora stvar, ili slična stvar. I onda, nisu sve žene takve, ali ja ću vam reći, većina, jako loša bira. A? I onda treća sreća. Ali tada su djeca iz prvog brata već ispačena, djeca iz drugog braka ispačena, bitno da ja tražim svoju sreću. Ovo to što oko mene ginu, to nema veze, bitno moja sreća, ne. To je taj egocentričan pogled na svijet koji nas naša moderna edukacija i mediji uporno ohrabljuju da budemo tako. Ok, e sad, ako je fokus naša želja, mi se često fokusiramo na tjeskobu, na primjer, tako imamo strah, nesigurnost, planiranje, kako ću vrati ovaj kredit, kako će riješiti ovu bolest, šta će biti sa mojim djecom, će ovo, kako će ono, znači svaki dan imamo, ako ću naći ovdje parking, ovdje parking, tjeskobu malo. Jel mi uživamo u tjeskobu? Ima neko da voli tjeskobu? Ajmo, mazohisti, gdje ste? Otkrivite se. Ne, ok. A zašto je onda, zašto se fokusiramo na to? To kada uzmemo kamene da se lupamo po glavi, kažeš, ti to plaši? Ne, pa zašto to radiš? Kako bi objasnili to? Mogu samo reći ti ja sam lup? Ha? Nismo promijenili. Nismo promijenili. Kao djeca. Aha, da. Nismo odrastali. Ali pusti to, tu priču, vidiš da ti ne paše, nemoj o tome razmišljati. Mora. I više ti niko neće vjerovati da ne želiš.
ste stalno u tim, recimo, znate ono mentalitet žrtve, imate možda mentalitet žrtve u obitelji, osoba koja stalno nekom drugi krivi, stalno se žali i stalno kuka. Jedni od tih, mi se svi žalimo na nešto, ja? Ali ima ljudi koji baš imaju taj mentalitet, to je bio, a to ti je dobro, a to mi je dobro, a to neće ovo, a to neće. U čemu ta osoba uživa? Seminare za masovno žaljenje. Kako? Seminare za masovno žaljenje. Nije to. Koji seminar? Pa tema, evo, dobra tema, o masovnom žaljenju. O masovnom žaljenju, za kukanje, da. Situacija je takva da se da, masovno svi žale. Da, se svi žale, da. To je bilo dobar seminar na pravi. To je mentalitet žrtve, jel? I sad se postavlja pitanje, ti uživaš u tome? Jer pošto se na to koncentriraš, ispada ti u tome nešto privlačno. I sada tu se mi izbunjujemo. Ne, ja nisam s tim privučen. Ok, zašto svaki dan o tome razmišljaš? To je kao da svaki dan popijem dvije kave. A ti voliš kavu? Ne, mrzim kavu. Niko neće moći razumjeti zašto je onda piješ. O, navika iz djetinjstva. Ne, to ne prolazi. Ako ti nešto ne odgovara, jednostavno makneš to od sebe. Naprimjer, kada imamo račune za platiti, kredit ili tako neka frka sa financijama. No? Svi smo bili u dugovima i vjerujem problem. I sada osjećamo tjeskobu, osjećamo strah, čak i ljutnju zbog ovog ili ono. Da li je ikome taj osjećaj straha, ljutnje, tjeskobe riješio financijske probleme? Nije. Da li ga je pogoršao? Nije. Jer ne samo da imamo dug, sad imamo i emotivni problem i konflikt sa ljudima itd. No međutim, svaki put kad dođe financijski problem, mi upravo trčimo k tom osjećaju. Panika, strah, pa zašto? Jel će to riješiti problem? Neće, pogoršat će ga, isto ga idem to raditi. E zašto? To je mazohizam. Ako nemamo objašnjenje zašto to radimo, mi se možemo komotno progledati, pa ja sam mazohist, mogu bi komotno uzeti čekićevo, pa se pogledaju cijeli dan. Isto mjesto, možda čak i vaše za podnijeti. Ne, mi nismo mazohisti zapravo, nego mi imamo podsvijest. Tu ulazi u priču, podsvijest. Podsvijest je znači dio našeg uma kojeg nismo svjesni. Zašto toga nismo svjesni? Zato što je podsvijest specifično napravljena, podsvijest, da je nismo svjesni, što unutra idu impresije, a ovo je jako važna definicija, koju svjesni um ne može razumjeti. Znači podsvijest? Ne koje su strašne. To nije kvalifikacija za uči podsvijest, nego ne razumijemo. Daću vam jedan primjer. Dijete od tu niste svi roditelji. Koji je roditelj? Ono? Ti si isto, jel? Da. I djede. Ha, i djede? I ja isto. Good. E sad ovako. Da mislite dijete od jednu godinu. Godinu i par mjeseci. Sjetite se kako je djede. Znači, tek je prohodalo, tek je počelo govoriti nekoliko riječi, jel? Kako koji. Sad uđe u sobu i vidi vas roditelje kako imate seks. I to strastveno. Rodeo. Iha. Šta će dijete pomisliti? Šta radi tata mama? Ili mama tata, ovo su koja pozicija. Šta će dijete pomisliti? Šta se ovdje zbiva? Zlostavlja mamu. Zlostavlja mamu. Ili mama tata, jel? Kako on može išta drugo zaključiti od toga? Sad zamisli da mama se na brzinu spremi i kaže mu, dijete onako u šoku i plaje. Ne, ne, mama, mami, ovo je lijepo, znaš, mama i tata uživaju u tome. A dijete nikad nije osjetilo hormone požude, nikad nije osjetilo seksualno zadovoljstvo, orgazam i tako dalje. Ono što on ima u glavi je da je stenjanje i uzdisanje i vikanje, da je to dio boli. To je ono što dijete i tekako zna za bol. Iz toga ću reći, ovo je bol. I to je ono što oni uživaju. Gdje će to ući njegovoga? Koliko god da vi njemu pričali, on nije to osjetio, ništa od toga on neće razumjeti. Sve će ići u podsvijest. On će tu doživjeti, tata povrijeđuje mamu, mama povrijeđuje tatu, i najvjerojatnije tata povrijeđuje mamu, pošto dijete uvijek doživlja da je tata jači, jel da, muškarci su jači, oni su zaštitnici, mame su zaštićene, tako djeca malo doživljavaju. On će reći, mama je zlostavljena. I ako mama pokuša, otvorena guma, jel, moderna žena, objasni svom djetetu šta je to, sutra možete očekivati to dijete da skače po nekoj djevojčici, da ona vrišti od bolova i da mu kaže, mama, njoj je lijepo, isto kao i tebi. Što smo dobili? Dobili smo budućeg psihopata. Dobili smo silovatelja. Dobili smo luđaka kojeg jednostavno nećemo moći objasniti da neke stvari nisu u redu. Stoga, šta ćemo sa seksom? Ključ u bravu.
I ako je moguće dok je dijete tu radije, nemoj riskirati. Dijete može čuti pa pomisliti šta se događa. Ne, dijete ne treba vidjeti, samo da čuje. Znači... Ali i osjeti, ja mislim. I osjeti, dobro. Hormonalno. Da. Da, da, ali koje recimo... Koje veže obitelj taj hormon. Naprimjer, ako ste uživala u seksu sa svojim mužem i onda se pojaviš pred djetetom, on neće doživjeti da ti je nešto loše, vidit će u tebi da se dobro osjećaš, ali ako vidi sam akt, ne može to doživjeti. Što je to? Tako da, jel od seksa je dijete nastalo? Mi ne možemo bježati od seksa, seks nije loš. Tako da, dijete, samo da ga ne izlažemo direktnom, ono, kao na primjer, volite jesti meso, ok, zakoljite životinju pred djetetom. A, ne, ja. Dijete neće moći razumjeti taj koncept. Odnosno, razumjet će ga na krivi način. I sad ćemo vidjeti na koji način. Što se događa? Hipnoza je stanje svjesnog uma, kada se svjesni um, odnosno osoba unutar uma, svjesnost, duša, promatrač, kada se ne opire utjecaju izvana. Naprimjer, malom djetetu, sada je tu neko malo dijete, i da mu ja kažem, tamo u onom ormaru je baba roga. Će malo dijete povjerovati? Hoće. Hoće dijete od 9 godina povjerovati? Ne. Ma se ali se, nije istina, ja? To je hipnoza. Znači, sve što mi kažemo je apsolutna istina. Dijete to ona vizualizira kao istinu. Moramo paziti kako se šalimo sa djecom. Nekad ćemo reći neku šalu, djeto počne plakati, onda me nije šalim se, šalim se, onda mu trebam par minuta da prestane plakati. Zaleti se ona. Ok, i kako dijete plače? Kao da je kraj svijeta. I to upravo radite. Ajde, pa dobro, nije kraj svijeta. Je, za njega je. I sad ćemo vidjeti zašto. Znači, ovdje iznad uma, to nije um, to je iznad uma, nalazi se inteligencija. Ovako je crta kao neku krunu, malo sad preko fokusa kreše, ovako, kruna, znači, inteligencija je ovdje. Inteligencija to je sposobnost razlikovanja dobro od lošeg. Naprimjer, vi ste svi inteligentni i znate da nakon predavanja nešto izaći kroz balkon, tako? To je moć diskriminacije, to je razlikovanje, odnosno diskriminacija. Osoba koja ne zna razlikovati, onda će popiti kanalizaciju umjesto vode. Ući će u ženski umjesto muški WC. Stisneće gas umjesto košnicu. I eto problem. Znači, bez diskriminacije, bez inteligencije, mi doslovno najbolje bi nas je posaditi u vrta i da se nikud ne mičemo. Kao biljka, mislim, kao biljka. Nema razlikova. Kako inteligencija funkcionira? Inteligencija se priključuje na misli, vidite. Inteligencija je ovisna o mislima i u ovim memorijama, sjetite se memorija, znači osjetilnih impresija. Kao u mobitelju imamo fotografije, imamo video snimke, imamo audio zapise, imamo tekstove, ja, to je sve ono što naša inteligencija treba. I sada, dijete kad se rodi, ono u mislima i osjećajima nema nikakvih memorija. Ništa. Nula bodova. Sve tek treba doći. I onda inteligencija nema šta vući iz misli, isto je tupa, odnosno nerazvijena. Ona je tu, ali nije razvijena. Nerazvijena inteligencija je statična inteligencija. Što to znači? To znači da mi mjerimo vrijeme, jedna sekunda, dvije sekunde, tri sekunde. Sad neko pita koliko će još predavanje trebati, ja kažem recimo 6 sati još, to je previše za mene, ja ne mogu. Ili kažem još pola sata, aha, ok, to mogu, ili 5 minuta, a su. Kažete to djetetu do puberteta, on još u glavi pravilno vrijeme ne kalkulira, tako, još 5 minuta nakon pol sata, ono, ajde, dosta je bilo s kompjutorom, nije još prošlo 5 minuta, a ima 13 godina. Tako da je to taj koncept, jel? Mi kad smo odrasli i odgovorni ljudi, mi čak želimo i ranije doći, jer ne želimo nekome tratiti vrijeme, ali ja znam i tekako da koliko je prošlo još 2 minuta, okej minuta, pa joj, tamo do trafika da dođem po svome vratu. Znači, to je taj razvijena inteligencija na osnovu puno iskustava, inteligencija dinamična i mjeri vrijeme linearno. Tako da možemo donijeti pravilan zaključak, ću ići ovom cestom ili ovom cestom, da li idem sad u banku, ću ići popodne, kombiniramo, ja, znamo kako vrijeme funkcionira. Dijete nema taj koncept u glavi, jedna sekunda, dvije sekunde. Sve se događa upravo sada i trajat će za uvijek. Eto, to je glavni problem kod djece. Statična inteligencija, ono što se sad događa, trajat će za uvijek. Zato ako uznemirimo dijete, ono će zaplakati kao da će ta situacija trajati za uvijek. I stoga je kraj svijeta za djete. Je kraj svijeta. Zato prije, žene dok su bile trudne i kad bi rodile, znači dok bi bile trudne, a one bi ušle u drugo stanje. Žena nije u drugom stanju kada je trudna. To nije drugo stanje. To je normalno stanje za ženu.
Drugo stanje je ono koje žena nametne sebi, odnosno se izdigne iznad sebe kakva je bila i boravi u svetom stanju svijesti. Naprimjer, prije u selima, žena kad je trudna, ukućani bi je štitili uopće od pogleda strane osobe neke. Ili osobe koja je uznemirena. Da žena koja je trudna vidi nekog koji je uznemiren, ljud, zbog bilo čega. Ona se uznemiri jer je osjetljiva više, dijete je tu. I njena emocija, taj kortizol i adrenalin, kamo ide, šta mislite? Direktno u dijete. Sad žena se boji nekog muškarca i taj strah sad mora osjetiti dijete. Koje tek ima 2 mjeseca, 2 tjedna ili tako nešto unutra. Što mislite kako to utječe na dijete? To utječe destruktivno, kompletno destruktivno. Mi nemamo pojma koliko mi problema imamo samo zato što naša majka nije imala čistu trudnoću. Kompletno sve je tu zaštićeno trudnoću. Ne samo na ono što jedemo da utječe na dijete, nego svaka emocija pretvara se u kemikaliju, kemikalija ide kroz pupčanu vrpcu i hrani dijete. Tako da je zapravo dijete se doslovno hrani majčinim emocijama. To nije metafora, to nije pjesma, to je brutalna i okrutna realnost za žene. U tom smislu da žena mora itekako paziti šta radi, kako se, ne šta radi, ne kako se osjeća, o čemu razmišlja, to je nevjerojatna odgovornost. Kada je, na primjer, vedsko društvo je matrijarhalno društvo, smatra ženu važnijom za očuvanje, za zaštitu društva, žena je zaštićena, kompletno. Od čega? Žena se samo od jedne stvari može zaštititi, izvana, znači muškarac treba zaštiti ženu od egzistencijalnih strahova. I onda žena može biti žena, inače žena nije žena. Kako bi trebalo. Mi danas nemamo žene, znači, već generacijama, već preko stoljeća žene nisu stvarno žene. I žene to dobro osjećaju. Da ne mogu biti, da se ne osjećaju potpuno se zaštićena, sigurno i tako dalje, samo moraju dosta o sebi brinuti. Ne mogu se jednostavno predati muškarci kao što je to nekad bilo. O, ja sam tvoja, ti sad radi sa mnom što hod. Moj život je u tvojim rukama. Aha. Šta mame govore? Šta su vam mame govore? Pobrini se za sebe, studiraj. Možda starije generacije, možda imate drugačije iskustva, ali... Ove mlađe, pobrini se za sebe, nemoj računati na njega, nikad neće pomoći, ti radi, zaposli se, nemoj za sebe. Karmatinci bi rekli mi ruse i svoje kljuse. Da, ruse. Ja sam tako odgojena. Ruse i svoje kljuse, to je užasan odgoj. Da. To je odgoj separatizma i nepovjerenja. To znači ne vjeruj nikome. A zašto bi sebi vjerovao onda ako ne možeš nikome, kako što onda sebi, što si ti najpametnija osoba na svijetu, pa ne možeš nikom nego sebi vjerovao. To je odgoj koji nisu naši roditelji stvarno razmišljali o tome što nam rade. A šta ćete drugo reći? O, naši prvog muškarca i predajmo se. Kako nam je? Da je to. I onda za šta žena? Zatrudni se muškarcem kojem ne vjeruje u potpunosti. Kako god je zaljubljivanje, nema potpuno povjerenje, sad smo vidjeli šta je to. Znači, nema povjerenja da će me ovaj muškarac zaštititi, ali žena i ne razmišlja o tome na svjesnom nivou, nego osjeća emocije. Kamo te emocije idu? Djetetu. Dijete se rodi, automatski ima zahlađeni odnos sa ocem. Odmah, od prve, otac se mora truditi ekstra da bi se približio djetetu. Ali priroda isto malo do naše, kod mame bilo. Da, ali hoću reći, to je, znači, emocija usmjerena na oca, dijete ne razumije tu emociju i onda će se vidjeti u 4., 5., 6. ili 13. godini da ima totalno neopravdano zamjeranje ili ponašanje prema ocu. Što sam ja njemu napravio? Ja, reći svoje, zašto je ona, što ti nju njaš, njega nešto nahuškala protiv mene? Ona će žena, nisam, šta ti je ona? I onda tu dođe svađa, onda otac misli treba njega disciplinirati, sad će njemu pokazati, i onda tu dođe da još gore konflikt, sad je otac potvrdio djetetu da mu ne može vjerovati. A dijete niti ne razumije što mu se događa. Se, to je takva dinamika unutra, mi kad bi vidjeli te filmove, mi bi plakali i plakali i plakali nad stanjem naše djece. I onda kad bi se još sjetio da smo mi nekad bili djeca. Sad bi bili 300% osoba od onog što smo sada. Što to znači? Nikog to ne zna. Ne znamo kakvi bi naš život bio. Ali jedno je sigurno, bili bi cijelo vrijeme sretni i zadovoljni. Ne onako ni klavom u ljudi, nego stvarno duboko zadovoljni, ispunjeni, sretni. Okay. Znači, kada je impresija od bilo kojih od ovih važnih utjecaja, kada je preintenzivno, dijete ne može razumjeti pravilo, a mi nikad ne znamo šta dijete može razumjeti. Najbolji način da razumijemo naše dijete je mame, tate,
Kako? Razgovaramo s njim, pitamo ga. Razgovaramo s njim, da. Komuniciramo. Koliko dugo? Koliko dugo? Dok god treba. Cijeli dan, dok god nas treba. Dok god dijete ne kaže, makni se iz moje sobe, on tebe treba da pričaš s njim, da mu objašnjavaš ovaj svijet. Ja sjećam mog malog, čim se rodio, znači ja sam ga ovako nosio tu ono i tretan na nosilka. Ja sam imao svoju meditaciju, mantra meditaciju, ja bi tako meditirao. Par sati on bi uvijek bio sam, da bi ja izgovarao taj mantra, tako da on cijelo vrijeme to pristao. I onda, kako je malo onako progledao i više mi bio skroz ono novorođenče, onda sam počeo primjećivati da mu znači, fokus vata stvari na veću daljinu. I onda čim bi se fokusirao na nešto dugo vremena, ja bi odmah gledao kamo on to gleda, što je to? I to je za to. I onda se to radi to. I onda bi ono ovako, ha? To je bilo njegov, ha? Kao priča još. Jel nije znao govoriti? Onda bi ja. I onda tu dođe ptičica na stablo. I onda stablo lišće daje. Vidi kako ima lišće. Lišće. Ono, ha? I onda, i tako, onda bi ja gledao. I onda kad mu pogledao da neke druge, ok, pustimo sad tu temu, idemo ovo. Što je to? O, vidi, imamo ormar. Vidi, to se otvori ormar. Onda vidim glava ode negdje druge. Ok, idemo sad tamo. Znači on proučava svijet i traži moje objašnjenje. Ja moram paziti da mu dam objašnjenje koje je u skladu s njegovim trenutnim razumijevanjem i kapacitetom. Za to je potrebno biti sa djetetom čitavo vrijeme. Ja sam znao i dok spava, jednostavno ga gledati, uživati u njemu, a mrtav umoran, da se razumijemo. Mrtav umoran, na rubu živčanog sloma, kao i svi roditelji. No? Kad je ono, djeti jako malo, nemate ničiju pomoć, mi smo, žena i ja živjeli u Americi, kompletno bez iti jednog člana obitelji i bez para. Tek smo došli tamo i bilo je jako izazovno. Ali mogu zamisliti da smo da su tu ono, obitelj koja lijepo pomaže, da bi roditelji sa djetetom trebali provoditi vrijeme bez da su ono, ne mogu sad mama, te ne može nositi, daj svim igraju s nama djete, mama, ne mogu više, pusti mi da malo pogledati seriju na telefon, moram na posao, moramo, to se zove zlostavljanje. Znate šta u Africi rade neglonenima? Žene zavežu s krpom, zavežu dijete oko sebi. Prve tri godine ne skidaju ga sa sebe. Dijete mora čitao vrijeme osjetiti mamin puls, maminu kožu, mamin miris, tati, sve jedno, roditeljska, majka je tu najvjerojatnije, češće pošto generalno muškarac ide vani raditi tako. Otkucaj srca, njen smijeh, njeno, onda, zato žena mora čitao vrijeme, zato što žene po prirodi razigrane, u dosta slučajeva izgledaju kao da su djetinjaste, baš nije to djetinjost, nego je žena prilagođena djetetu. I onda žene vole rimu, jel da volite rimu? Ta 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 ti ti la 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 la. I onda će vidjeti žene kako zaplešu, žene vole plesati. To nije za muškarce. Vi niste stvoreni da bi nama udovoljavali, nego djeci. Sve je od vas, sve kod vas, sve što se tiče ženskog tijela i ume prilagođeno djeci, ne muškarcima, djeci. Možemo mi, možete vi sa nama živjeti, isto nije problem, ali niste prilagođeni tome da se motate oko nas stalno i da ugađate nama stalno i da se fokusirate na nas stalno. Nismo mi napravljeni da to podnosimo, niste vi prilagođeni da to, da takvu torturu podnosite, ali sa djecom, o da, 15 djece, mama sama može svih njih pokokica ima. Tako da, a čim dođe tu muž, žena se već nije sigurna. Sa djecom je žena uvijek sigurna. Djeca me vole, djeca me trebaju i to će tako uvijek biti. I neće biti, mama, našao sam drugu mamu. Sa muškarcem nikad ne možeš. Nemaš kontrolu nad njim. Tako da je to... Ali ne može djete ni drugoga tatu dobiti djena. Kako? Ne može tatu isto dobiti djete drugoga. Ne može, ali manje trauma nego mama. Znaš, druga mama, to je neprebolivo. Tata još može zato što je mama tu, pa će uz mamu preboliti tatu. Donekle. Biće rupica, ali ne kao se mama. Kada je mama. Ali, za dečke to vrijedi samo do 5. godine. Nakon toga mama se mora što više maknuti iz utjecaja. Da, onda djete, muško djete treba sa muškima biti. Učitelji, treneri, otac. Inače, majka, žene jako loše odgajaju starije djece. Zapravo su jako loše utjecaje na muško djece. Stvore od njih prezaštićene, feminizirane, beskorisne muškarce kojih je svijet danas puno.
Ljepši tako nego... Gdje su ti muškarci? Nema ih. Vi ćete ih morati odgojiti, to je ta poanta. Vi ćete nas morati odgojiti. Majke odgajaju svijet. Je li tako? Odakle kvalitetan muškarac? Od dobre majke. Da, naravno, i tu je otac, ali da nije bio, da nije bila majka, nego samo otac, je bio malo drugčiji rezultat. Ali ono što je od zgora dobio ili dobilo od njega. Nadaj se, zapravo sve ovisi o tebi. Zato što vede kažu, čitava karma iz prošlog života ti dolazi kroz roditelje. Tako ako imaš lošu karmu, rodit ćeš se u užasnoj obitelji. Koji će te voljeti, ali ne na način koji tebi treba. Da, ok, znači šta imamo? Imamo impresije koje dijete ne razumije. Nerazumljiva impresija stvara živčani slom. Znači, u trenutku one traume dijete pomisli tata zlostavlja mamu, ili, na primjer, znate ono kad idete u trgovinu na 5 minuta i to idete kupiti nešto djetetu, ćeš malo čokolino, aha, evo mama ide u trgovinu, mama, ne, evo mama će se odmah vratiti na tebe, mama, kraj svijeta, još tata, evo mama će doći za 5 minuta, aha, 5 minuta, sjeti se, 5 minuta i 5 vječnosti, ista stvar, dijete gleda ovo što se sad zbiva, to i to, mama odlazi, daci, mama odlazi, zamislite tu traumu. Mama odlazi i više se nikad neće vratiti. Zamislite koja kemikalija u krvu ode. I to malo djetetu. Sjetite se kako ženama i muškarcima zna biti kada ih napusti partner. Pa one kemikalije, doslovno da reže vene. Čemu rezanje vena? E sad znate čemu. Da kemikalija izađe van. To je podsvjestan način kako izbaciti užasne otrove iz sebe. Ili svaki udah je bolan. Ok, veže konop i zaustavi disanje. To je tipično, znači samoubojstvo je baš ono tipičan osjećaj, kao kad mu bode komarac, imam osjećaj da se češem, iako nije dobro za mene. Tako isto kad nam je krv puna neugodnih kemikalija, mi je želimo izbaciti iz sebe, drugim riječima, samoubojstvo. Ja? Tako u tom momentu u djetetovoj krvi poteknu kemikalije koje su ekvivalentne živčanom slomu kod djeteta malo. Strašno. I onda, što se dogodi? U tom momentu podsvijest prepozna količinu kemikalija, prepozna taj stres i vidi još jedan moment i dijete će pasti u nesvijest, pjena na usta i više se neće probuditi normalno. To je 100% oštećenje mozga. Ono što se događa sa tim kemikalijama, kad mi doživimo neko užasno iskustvo, odnosno mi ga interpretiramo kao užasno, te kemikalije koje poteku, naprimjer, ja znam što specifično kod žena koje imaju jače kemikalije, jače emocije i osjetljivije organe, to doslovno možete u roku od par dana tumor dobiti, na jajnicima, na maternici. A može vam menstruacija preskočiti, jel tako, ili biti jača ili veći, ne znam, komari izlazi van i tako. Ja sam sa ženama i vidim kad su uznemirene, imate žestoke fizičke simptome. Imaju i muškarci, ali žene puno više pate zbog toga. Tako da, to stanje je bilo namijenjeno, da nema podsvijesti, te kemikalije su namijenjene da nam skrate život. Da napadnu vitalne organe kao što su jetra, kao što je srce, mozak, pluća i da nas ubije. Zašto? Pa ako ćeš već ovako živjeti cijeli život, onda ti bolje da ne živiš. Svačate, tijelo je programirano. I to ne životinsko tijelo, samo ljudski oblik života je programiran da ako doživljamo nesreću i traumu, da živimo kratko. Što kraće, to bolje. Tako da se naše tijelo je programirano da nas uništi, da uništi ne nas, nego naše unutarnji organ, znači naše vozilo. Kada trauma za djetetovo tijelo znači uništenje isto tako, kao i za naše odraslo, za djetetovo još više. I onda se podsvijest uključi u onom trenutku kada ta kemikalija dostigne onaj nivo pucanja, znači živčanog sloma. I tu dolazi do blokade svijesti. Znači podsvijest blokira svijest i preuzme na sebe procese, kognitivne procese. Što to znači? To znači da mi više ne pamtimo ništa što doživljavamo u tom momentu, sve se potiskuje u podsvijest. Šta uđe u podsvijest? Znači u podsvijest mi recimo, vidimo seks roditelja, ali roditelji se svađaju, konflikt roditelja. I to konflikt može biti ono, mama okreće očima na tatu. Joj, opet si ključeve izgubio, pa jesi ti normalan? Ovaj tvoj tata baš je... U tom momentu, mislim, ništa se nije dogodilo, djete samo stoji. U tom momentu djete je doživjelo blizinu živčanog sloma,
paljenje podsvijesti, gašenje svijesti, potiskivanje traume i ponovno vraćanje nazad na normalu. U roku od sekunde, dvije, mi ništa od toga nećemo vidjeti. To je tako fenomenalan mehanizam da zaštiti dijete da može dalje nastaviti funkcionirati normalno, da tako kažem, čak i kad se događaju užasne stvari. Tako, svađa roditelja, svi smo iskusili, jel tako? Događa se i dan danas. Jel svađa roditelja normalno? Što vi kažete? Uobičajeno. A, dobra riječ. A jel normalna? Nije. Okej, okay, onda normal, jel okej za reći da smo svi živjeli nenormalno djetinjstvo? Da. Ima neko da nije vidio roditelja da se svađaju? Jeste vi možda? Svi ste vidjeli ovo? Nažalost. Ja. Ima. Ja ću vam reći, svaki 100-150 seminar, jedna osoba, i to uglavnom starije generacije, digne ruku, ja nisam. Jeste imali roditelje? Da, da. Ali nikad se predavno, kasnije su mi rekli da bi se oni svađali negdje van, išli bi u šumu, doslovno, polje. Dođi ženo, da se ti ja prošetamo malo po polju. I onda oni razmijene svoje, ja. I onda se vrate nazad. Ok, sad idemo u kuću, tamo su djeca, šuca, sve dobro, ali sve dobro, nijekako. Unutra, sve okay. To je nešto što roditelj mora znati napraviti. Ako roditelj ne zna te stvari napraviti, svako njegovo uznemirenje će djeca primijetiti i biti x puta uznemirenije. Ali sad je trend takav da se svađa, da se diskutira, civilizirano diskutira, konstruktivno. Većina ljudi se svađaju. I psuje. Se civilizirano diskutira. Da. Ali i onda eskalira, tako je, počne se i onda to eskalira, svako traži svoju pravdu, niko neće prizna, jedan od njih je malo više ovako, ovaj drugi je povrijeđen, djeca to sve vide. Šta djeca vide? Mislim, ne vide oni svađu, djeca vide nesigurnost. Mama i tata nisu skupa, to je poanta. Mama i tata su skupa kad se dogovaraju, smiješe, kad su kao prijatelji. Šta mislite, jel malo djete voli vidjeti roditelje da se ljube i diraju i nikakva romantična ljubav ne odgovara djetetu. Prijateljska, ne bračna, prijateljska ljubav. Roditelji moraju surađivati kao prijatelji. I zapravo, svako dijete mora vidjeti da mama isto tako sluša tatu. To može biti skroz dogovor, samo ono, ako ti ja nešto kažem, ti me poslušaj pred njima, kasnije mi možeš reći ne ili tako nešto. Izuzetno važno da se to... Naravno, da vidim, nije samo tata neki gazda koji naređuje, ako mama kaže, on to donesi mi to dao, muž isto tako napravio. Generalno da se vidi da je netko glavni, da je netko Bog za djecu. To je izuzetno važno vidjeti, da oni misle ovako, aha, tata se brine i o mami, mama se brine o nama, tata se brine i o mami i o nama, svi smo super, juhu! I onda djeca mogu živjeti svoje djetinjstvo, ono što mi kažemo bezbrižno, relativno bezbrižno, mogu imati većinom emocije koje će izgraditi njihove stanice, izgraditi njihov mozak, razviti njihovu radoznalost, razviti njihove sposobnosti, razviti socijalno-društvene, psihološke sposobnosti. Oni moraju imati svaki dan hrpu dopamina, serotonina, endorfina, melatonina. Melatonin, znate što je melatonin? Kad se cijeli dan igrate s njim, on takne krevet, gotovo, melatonin ga svum, samo ga, znate ono, kad mi onako kljucamo na filmu, ono, onda žena, dragi, spavaš, ne, tu sam, ali umoran, i onda melatonin nas jednostavno kod drogira, samo nas povuče prema dobro. Za auto, mi možemo ići 150 na sat, melatonin će nas samo odrezati, čak je kad je život u opasnosti, to je toliko ugodna emocija, toliko ova kemikalija, toliko nas na odmaranje. Ako djeca svaki dan moraju živjeti ekstazu, zadovoljstvo, vrištanje od sreće, plakanje isto tako, da se udare i da su tu, to je sve okej. Okay. Djeca moraju imati intenzivne emocije, tako da doživljavaju svoje djetinjstvo ko raj, ko avanturu veliku. A onda će oni biti kvalitetni odrasli ljudi. Onda im je pubertet, evo moj, napunio 18 godina, znači doviđenja, ja više nemam nikakvih briga. To je bilo ništa, ja taj pubertet uopće nisam osjetio, njegov. Ništa, ono malo hormona, ono, ništa se to nije osjetilo, ono, drogiranje, opijanje, bježanje od kuće, loše ocjene, krađa novca, vandalizam, druženje sa krivim ljudima, ništa od toga. Ništa, ja sam na svom primjeru dokazao koliko je, iako imam rastavljen brak, znači, koma, rastavljen brak, on je tada već izašao iz hipnoze, on je tada već imao preko 6 godina, on je odgajan na način da on je već sa 5 godina bio van hipnoze. Djeca koja su pravilno odgajana, oni su van hipnoze sa 5 godina.
I zato se odvajaju onda od majke. Ne ono stvarno, i dalje on u kući majka kuha i sve to, ali većinu dana provodi u školi, dijete tada ide u školu. I najbolje da je u školi da ima muškog učitelja, kao u vojsi, jel, da je narednik muškarac, da ima veći utjecaj. Ne da žena to ne može raditi, nego baš za dečke, mi ovdje govorimo o dečkama. Curica je druga priča, druga vrsta odgoja. Koji je izuzetno važno da im damo pravilni odgoj, oni kasnije postanu samostalne, samoinicijativne individue koje se razvijaju, napreduju, uvijek napreduju zahvaljujući svom vlastitom interesu za bolji život. Inače, što dobijemo? Istraumatizirano dijete će se pokopati u kompjuter i neće odatle iz nas cijeli život. Najradije, zašto bi? Šta je život? Patnja. I ako nema kompjutera, droga. Ako nema droga, cigareta. Ako nema to, onda će trčati za partnerima. Uglavnom, jako loš život. Ok, šta se dogodi onda? Znači, podsvijest blokira našu svijest i ništa više ne ulazi što se događa u tom momentu, više ne ulazi, niti se pamti um. Ono što se dogodilo u tom momentu, ono se briše i prebacuje se tu u podsvijest. U podsvijest, znači, ne ulazi impresija, memorija, nego ulazi kemijski spoj. To je kemijski spoj u tijelu koji treba uzrokovati žučani slom. To je najintenzivniji kemijski spoj koji mi možemo podnijeti. I stoga, on se potisne ovdje, tako da ne bude ovdje u svjesnom umu. Zamislite da dijete, recimo, vidi svađu roditelja ili seks roditelja i cijeli dan jedan u tome vrti to u glavu. Tata ne voli mamu, tata tuče mamu. Ne možemo to samo maknuti iz glavu. Nema onost. Mi jedva to napravimo. Pa ga molit će malo dijete, što je nešto intenzivnije, to ćemo više pažnje privući, ono nema sposobnost da to makne od sebe. Tako da dijete ne bi moglo preživjeti jedan dan sa impresijom živčanog sloma, sa impresijom koja nije adekvatna za njega. I zato mora biti potisnuta, mora biti zbrisana. To se zove oštećenje, nije stvarno oštećenje, on je energetsko polje, možemo ga oštetiti. I tijelo je kao blato, ono se vrlo lako formira i deformira i transformiraju, tako da ga molimo. Okay. Znači, ta kemikalija totalne traume, totalnog živčanog sloma, je ušla u podsvjesni um i to se zove trauma. To je zapravo ono što je trauma. To je kemikalija živčanog sloma, nekad u djetinjstvu. Mogla je biti, znači, od 0 do 8 godine. 0 znači od začeća, od kad se jajaš se u žene podijeli, duša je unutra ušla i to je živo biće. To je prema vedama, to je živo biće, kao što smo mi, to je duša unutra u ljudskom obliku života. I ubiti tako dijete jedna od najgorih vrstava, najgoru karmu donosi. Jedno od. Okay. I sad zamislimo, svađa roditelja da uzrokuje ovakvu reakciju, oh my god. Šta je onda tek kasnije kad dijete izađe vani na cestu pa mu se rugaju da je debel, da je glup, da mu je mama ciganka, da mu je tata ovaj, a dijete se ne zna od toga obraniti. A djeca vole, znate u školi, jedno čekamo da neko debel dođe, debelika, nam se smijemo. Godinama, ja se sjećam, neki iz mog razreda godinama bili na meti, ja ne znam, možda neko od vas, neko vrijeme, nekad samo kroz pubertet, ali nekad smo jednostavno buca ili sa naočalim klempave ušici, jer pubertet ništa ne pomaže u tome. I svih 8 godina. Nama se smije. Znate koje su to traume? To je strašno nešto. I od rodbine, znači od braća se starajte kako, tu se stalno svađamo. I polako traume pune našu podsvijest. Naša podsvijest nije namijenjena za dugotrajno punjenje trauma. Mi možemo spremiti neku količinu trauma, jer nismo životinje. Naprimjer, životinje nisu traumatizirane cijeli život. Stalno su tu neki lovci, stalno su žrtve nečega ili gladi, ili žeđi, ili čovjeka, ili prirode, ili drugih jačih zvijeri, životinje. Ste kad vidjeli opuštenog vrapca? Da šeta ovako. On je uvijek kao da je peta kolona oko njega, kao da su snajperisti. Uvijek. To životinje mogu... Ja sam bio u ratu, ja skoro, ono baš sam bio već, abis ponora živčanog sloma. U Zadru. Tako da sam vidio, aha, za čovjeka nije ovo stanje. Čovjek nije životinja, on se ne smije tretirati kao životinja. On ne može doživljati traume svaki dan, potiskivati non stop. Tako životinja, na primjer psa, možete ga istući nogama, možete ga bacati od zid. I u sljedećem momentu mu ponudite nešto za jesti, dođi, on se, nakad rekao mi dođi, oprošteno je sve. Bitno da je sad dobro.
Ako životinje su nam, ne da su namijenjene da ih mi zlostavljamo, nego su namijenjene da budu zlostavljene, da budu napadnute, to za njih nije zlostavljeno, a to je tako. Čovjek se brzo napuni i onda dolazi do pražnjenja. Mi imamo dvije vrste podsvijesti, dva dijela. Jedan je podsvijest za ovaj život, to je kao tanjur, jako je plitka, jako malo toga može podnijeti. Tako da mi zadržimo mentalitet čovjeka, kad bi mi imali duboku podsvijest za ovaj život, mi bi bili životinje, mi bi svi apsorbirali sve naše traume i bili bi ovako jedan prema drugom. Da ono da me jedna žena prevarila, ja bi na svaku ženu skakao kao što psi grizu i strah. Iako ništa mu nisi napojao, ali ga podsjećaš na nešto i eto on te ide u grsti. Tako da mi zadržavamo to. Bolje da potisnemo pa da smo malo depresivni, nego da smo divlje zvijeri jedna drugoga da skačemo. Ja, to je velika razlika i zato će podsvijest nama uvijek ostati jako plitka. Ova duboka podsvijest je za prošle živote. Tome nećemo previše pričati, jer to je stvar malo dubljeg uvjerenja i malo više predavanja, ali tu su spremni prošli životi i tu nemamo nikakav uvid u to. Ljudi kažu regresija, nije moguće ući u prošle živote. Ako uđemo u prošli život, moramo razumjeti jednu stvar, da onda mi doživljavamo sebe iz prošlog života. Ako smo bili žena u prošlom životu, u ovom životu muškarac, mi, kad se vratimo iz regresije, mi smo obavezno dvojna ličnost. I završavamo u ludnici. Tako da nije moguće ući u prošli život. Neki ljudi kažu da su bili na regresiji, da su vidjeli ovo i ovo i ono, nije, to je sve iz trećeg kuta gledanja. To ti vidiš kao da gledaš neki film, to nisi ti bio. Ti kad bi vidio sebe, ti bi doživio sebe kakav si bio. Što ako si u prošlom životu bio pas? Što ako si bio siležija? Zamisli da uđeš u svoj prošli život, u svoju 30. godinu i da vidiš kako nekome u Drugom svjetskom ratu, kako mu režeš ovako grkljani. I vratiš se nazad sa tim impresijama da si ti u tome uživao, a u ovom životu u tome ne uživaš. Zamisli što bi ti bilo. Kod doktora odmah, u bolnicu, na tableta, ovako bi se tresao cijeli dan, jer bi s jedne strane uživao u nasilju, s druge strane bi se grozio toga, što sam ja od toga dvoje. Ili recimo da sam žena bio u prošlom životu i u ovom životu ja imam ženu. I sad uđem u svoju osobnost žene koja je privučena muškarcima, onda se vratim nazad iz regresije, što to sve zaboravim, kako je to onda regresija? Tako da zaboravite, naši prošli životi, mi nemamo pristup tom, mi ne smijemo se toga sjetiti. I zato je Bog uredio da nikad ne možemo ući unutra. To je isključivo visoko napredne duhovne osobe koje su već van ovog svijeta. Njima je sve jedno, nisu vezani za ovo tijelo, nisu vezani za ovaj karakter koji mi imamo. Oni su već sa Bogom u duhovnom svijetu. Njima Bog može dati, ali to tek ako im Bog direktno da uvid u prošli život. To su rijetke duše opisane u vjerskim spisima, to danas takvih ljudi nema. Niti ima onih ljudi koji su kvalificirani da nas uvedu u regresiju. Ko je ta osoba? Kao odakle tebi ta sposobnost? To je jedna obična hipnoza gdje mi onda vidimo neke razne slike i razne kombinacije, uglavnom stvari koje želimo vidjeti. Dakle, ono što može hipnoza napraviti ili regresija, eventualno nas uvesti u djetinjstvo pa da se sjetimo neke stvari u djetinjstvu. A i to, ako nije Bože napravilo, mi uletimo u neku traumu i izađemo van i ne možemo iz nje izaći. I hodamo sa 40 godina ili 50 godina ili 60 godina starom traumom koja nema veze sa ovim sada. I tako ljudi završaju na psihijatriji, na tabletama, nemaju pojma što im se događa. I onda se ono im iz podsvijesti izašla trauma, preplavila je čitavo tijelo i oni misle da su ih napali duhovi, da neko radi uroke, da ko zna šta, osoba ne zna to sebi objasniti. Ne sjeća se mi se ne sjećamo da nam se to nekad dogodilo. To je poanta, kad jednom uđu u podsvijest, to se kompresira. I mi ne vidimo slike, ne vidimo ljude, ne vidimo oblike, ne vidimo mirise, samo osjećamo kemikalije. To je intenzivno. I sada, ono što se događa, jedna svađa roditelja, ok, trauma. Nikom ništa, ta trauma će vrlo brzo sama izaći van i u svijest. Kad nešto iz podsvijesti uđe u svijest, više nije podsvijesno i nema ga više ovdje. To je ono suočavanje sa strahovima. Kad se jednom do kraja suočimo sa traumom, sa strahom, on više nije strah. Nema taj efekt više na nas, nikad. Nikad, ne može se ponoviti ako ga do kraja riješimo, ne može se ponoviti. Kao na primjer, sad spavamo u ovoj sobi na večer, kasno je, došli smo ovdje na večer i mislimo od ovog kabla da je zmija. I znamo, zmija je u sobi, spio si me to stavio, nije to zmija, to je kabel. Ok, jel možemo sad ponovno pomisliti da je zmija? Ne možemo, sad znamo, jel upalimo svijetlo, a kabele. Pa ćemo ponoviti, a čekaj, što ako ipak zmija? Ne možemo. Jednom kad se suočimo s nekim, kad vidimo prirodu nečega, ne možemo sebi
objasniti to na neki drugi, neistinit način. Ali ako se ova svađa ponavlja svaki dan, ako se napadi okoline ponavljaju svaki dan, recimo dom može biti mjesto traume, alkoholizam, bolest, siromaštvo, svađa, nesreća. Škola je mjesto samo takvih trauma. Podcjenjivanje, ucjenjivanje, ocjenjivanje. I to ne od strane roditelja, nego od strane ljudi za koje mi ne vidimo da je stalo do nas. To od malih smo. Crkva, sjetite se ono što traje, što je sada, traje će zavijek, tako dijete doživljava. Zamislite ono, da dijete čuje da će nas Bog poslati u pakao zavijek. Samo da čuje to. Moraš to, to ti je Bog, znaš, on te voli. Ako to ne budeš ranije, ideš u pakao zavijek. To je baš ono što dijete ti treba. Još jedna prijetnja vječnosti. Tako da od svih institucija može doći trauma. I tu se djetetu podsvijest jako brzo napuni. I onda dolazi do izbacivanja. Zapravo prvo dolazi do stvaranja navika. Navika je druga priroda, odnosno drugo ja. To je ono što mi smatramo sebe, ja sam ja. Naprimjer, ti svog muža znaš točno kako će reagirati ako se dogodi ovako i onako. Možeš predvidjeti od prilike, zato što znaš njegove navike. Ili ako reagira totalno drugčije, ti će biti začuđen. Ja ga ovako ne poznajem. Jel da? To je ono tipično. Znači, navika se stvara ponavljanje. Ponavljanje je majka znanja. Ponavljanje je zapravo stvara navike. Tako da, na primjer, evo ja ću vam postaviti ovu situaciju. Jer smo dijete izađe vani na cestu, ima 2 godine, 2,5 godine, mi ga pa ide se igraju tu. Znači, sigurno je zaštićeno, tu su neka djeca. I sad djeca ga vani izmaltretiraju, pljunu mu u kosu i šutno ga pošalju ga kući i djete dođe da oni su me, a mi taman deremo suđe na tele i mi imamo, dobro, nemoj me, odi u sobu, igra se, evo sad ću doći, pusti. Nismo primijetili njegovu potrebu, ili ne doživljavamo je ozbiljno, ili pa kud me baš sad gnjavi to djete i ne riješimo to. Znači, djete nekako to, znači to je trauma, on to onda zaboravi i sve okej. Ode sutradan, dogodi se ista stvar. I opet ništa, ne napravimo ili nedovoljno. Ode treći dan, nema nikog na cesti. Nikog živog. I dijete izađe van, jel dijete opušteno? Zašto? Zato što pamti, jel tako? Pamti pa vrati, sad mu se vraća. Sad mu se vraća osjećaj. Osjećaj se zapamtio i sad mu se vraća. I to je ono što se događa. Znači, čak i kad nema opasnosti, mi potiskujemo ono što doživljava. Naprimjer, ako se roditelji često svađaju, svaki trenutak koji provedemo uz roditelje će biti potisnut u podsvijest. A to nije moguće, jel? Ajmo vidjeti. Sjetite se kad ste imali 2 godine. Ovaj datum. Jel se možete sjetiti šta ste taj dan razmišljali i osjećali? Ono ovdje. Jel možete jedan YouTube video od 2 minute barem? Minutu, 30 sekundi. Ne ovaj dan, bilo koji dan. Jeste sigurni da ste postavili tada? To dovoljno imam, ne recimo, da. Ali znam da sam potpuno, kako sam inače došao do toga. Ja? Pokušam indukcijom zaključiti na partu, sam da sam bio onda tamo. Ok, možda je 2. godina predaleko. Ajmo prije 2 godine. Točno ovaj dan, ovo vrijeme. 2 godine, to nije ništa. Ajmo, barem 15 sekundi, točno kao na YouTube-u da kliknemo, točno onako kako je bilo da tako je bude. Ste zapamtili išta? Ništa. Prije 2 godine? Ajmo malo lakše. Ajmo 17 minuta prije nego što ste došli u prostoriju. Sjetite se te minute. Baš tu minutu hoću. Gdje je? Um je pun rupa. Većinu toga ne pamtim. Čak i kad je dobro. Je li bila neka trauma prije dolaska ovdje? Ne. Zašto se ne sjećate? Evo sad znam. Okej? To je ta poanta. I onda smo mi memorijski zapravo u deficitu. Jer masu stvari ne pamtimo. Odakle ti iskustva ako ne pamtiš? Stoga istraumatizirana osoba ne može nikad imati dobre iskustva. To je poanta što traume rade. One blokiraju stvaranje novih iskustava. Se stvori navika. Ako osoba koja je navikla doživljavati svijet pozitivno, čak i kad je negativno, on će, a dobro, pa ipak, pa nešto ćemo, jel? Smislit ćemo nešto, dogodit će se nešto. Evo koji smo na putu ovoga, idemo prema Krku i sad zaboravio sam uzeti hamer papir. Pogledajte što sam dobio. Čite da vam objasnim priču iz ovoga.
Zaboravio sam i ja i ovaj kolega koji mi tamo iz Vireškog centra trebao to ubaciti, tamo sam jučer imao predavanje, prespavao, imamo hamer papir tamo, ja sam ga uzeo. Rekao sam, daj mi ga Monte stavio u hodnik ili ja ću zaboraviti. I on je nosio stvari dolje u auto, pomagao mi i ja tek na Krku, na pumpi vidim, nemam hamer papir, a ne, zamislio da sam ovo samo pričao sve ovo, još toga ima. Bilo bi dosta teško vama za to sve pratiti. Dobro, ja bih vam podijelio vjerojatno knjige moje, jer u mojim prvim knjigama, prvoj knjizi, možete otvoriti. Ovaj, sve opisi, sve ovo što danas govorim je u prvoj knjizi, i više od toga, naravno. Evo, sve je opisano. I to u koracima. Znači, prije toga, opisano je ovo, jednostavnije, pa onda sam dodavao, sve opisivao i ako nastaju problemi u tijelu. Znači, stvara se navika, čak i ako je sve u redu, mi nećemo iz tog doživljanja izvući ono najbolje, ne možemo pamtiti. Ne možemo sve to zapamtiti, sve se potiskuje u podsvijest. To je problem za podsvijest. Ne samo za našu svijest koja nema onda dovoljno iskustava, nego za podsvijest koja se brzo napuni i onda dođe do preaženja. To su dvije funkcije podsvijesti. Jedna je, prvo je spremanje ili skladištenje. Spremanje trauma. I drugo, izbacivanje. Okay, mi cijelo vrijeme sad govorimo sve o spremanju, što se to događa. Mi živimo ovaj vanjski, znači utjecaj iz vanjskog života, mi doživljavamo cijelo vrijeme i tako se to ovdje prenosi. Neke se stvari pamte koje su kako treba, neke se stvari ne pamte koje nisu kako treba. I tako se stvaraju razne navike. Stoga, imamo naviku da većinu života ne pamtimo. To znači da smo imali traume. Dovoljne traume da živimo daleko manji kapacitet nego što bi mogli. I sada dolazi do izbacivanja. I ovo je zapravo zadnji dio. Ste umorni? Ste na WC? Ne. Dobre, hvala. Sad kad dođemo do 8. godine, kada uđemo u pubertet, cure znaju prije ući. Dečki možda, ali otprilike 8., 9., 10. godina. Ulazim u pubertet. Šta se događa? Izlazim iz hipnoze. To je to. Gotovo je sa hipnozom. Jedino ako je bilo jako ogromnih trauma, znači baš ono psihopatska obitelj, onda dijete nikad neće izaći iz hipnoze. I to možete primijetiti po tome da ostaje uvijek vezano za roditelje. Ne može imati svoj neovisni život. Financijski, emotivno, fizički je ovisno svojim roditeljima. Iako na vani može, kao koliko posebno danas muškaraca ima tako, ima 30 i nešto godina sa mamom živi, sa roditeljima živi. Iako njima nužno ne treba da je on tamo, jer često se znaju svađati i oni im idu na živce i on ima, ali nemam posao, ovako mi je jeftinije, ja, to je nezreo muškarac, to je zapravo osoba koja je još uvijek dijete i čeka da se dogodi ono što bi se trebalo dogoditi. Da roditelji obrate pažnju na mene, da me vole, da mi kažu kako sam divan, zato što jesam, to je ono što dijete mora čuti. Šta si rekao? Kako bi ga ja odmah istraumatizira, da više nikad ne bi tako bilo prelazio. Evo vidiš, kome je to zaslušat? Ja znam kad sam ja ove stvari saznao, pa iako sam se stvarno trudio po vedama odgojiti dijete primijeniti, kad sam se sjetio, kako mi je, baš mi ono slabost mi dođe, ono dođe mi da se ubijem, ono, da se vratim nazad, sve bi dao sam da se mogu vratiti nazad i ispraviti te stvari za dijete. I su zapravo tako jednostavno. Mogu reći jedan primjer. Ha? Mogu reći jedan primjer. Možda. Meni je moj sin došao i tako s tim stavom, ja ću ovo, ja ću ono, ja ću se ubiti, ja ću ovako, ja ću onako. Ja sam uzao pištol, stavio metak u cijevi, stavio sam pištol ispred njih, kaže, ubi se. Ubi se. Pa neću, ba, sletio je sa stolice dole na pod, nikad više. Da, to je već odrasto. Nije palo na pamet. To je koliko je na godinu, da. Već iš srednja škola. Srednja škola, da. Računa, sve se računa do ulaska u pubertet. Kasnije se ne računa ništa. Nema trauma, ne stvaraju se traume poslije toga. One se po navici i dalje otiskuju unutra, ali se ne stvaraju. Dijete više nije u toj fazi da krivo sve razumije. Jel? To je faza kada dijete svojim intelektom može razumjeti što se događa ispred njega, ali, eto, zbog navike, traume se potiskuju, događaji koji nisu trauma se potiskuju unutra, kao da su trauma. Što to dovodi do pucanja podsvijesti, znači podsvijest hoće to izbaciti van. Imamo dva načina kako će podsvijest izbaciti van. Ili sve u svijest, pa ono po kanalizaciji od dnevni boravak, doviđenja, tu više nema života, i idemo u ludnicu. To je
to, zato ljudi završe psihijatriju. Zato što je naravno iz podsvijesti izađu vani, traume, pojma šta je to, i jednostavno iz... ono, skupaj razum. Živčani slon. I druga stvar je tijelo. Hvala Bogu na tijelo. Tijelo upravo tome i služi. To je fizička manifestacija naše psihe, našeg uma. Tako, i naše tijelo, to je zapravo mozak i lečna moždina, to su naši kompjuteri koji reguliraju sve kemijske promjene u tijelu. Sve kemije. To je ono što mozak regulira. Znači, koliko će neki organ izlučiti neke kemikalije. Temperatura tijela, kemijski sastav tijela, grčenje mišića, a to je onako sve kemijski proces. Tako da je mozak jedan alkemičar. On upravlja sa tijelom. Ali ne neovisno. Mozak dobiva signal iz podsvijesti. Isključivo iz podsvijesti. Čak i ako želimo nešto svjesno raditi, mi moramo to raditi na način da prvo ide u podsvijest, pa onda, kad vozite auto. Jel mjerite, sad ću stisniti za toliko džula energije košnicu, sad ću pod ovim kutem, to ne bi. I da bi mogli voziti auto, ponavljamo ove radnje, tako da više o njima ne moramo razmišljati, da ne idu direktno preko svjesnog nivoa. Mi ih iniciramo svjesno i da vozite auto, ok, prva, i nakon toga, ja se više ne sjećam koliko sam puta promijenio brzine i znam da sam stiskao, pa ću, osjećao sam i mijenio brzine, ali kada i kako. Znači, traume počne izlaziti vani u podsvijest. Do hipnoze manje će trauma izlaziti u tijelo, iz podsvijesti u tijelo. Iako je i to moguće, ako su velike traume, dijete može biti izuzetno bolesno cijelo svoje djetinjstvo. Danas se djeca rađaju, s čim se danas djeca rađaju? Autizmom, alergijama, tumorima raznim. Tek se rodi. Curice, ima 7-8 godina, već ima miom na maternici, na jajnicima. What? To su žene prije, ono u 50-ima eventualno dobivali. Ili prije toga nikada, jel bi rađale po 12 djece, ne bi nikakvi bolesti imale dolje. Danas žene dobivaju bolesti, jedan razlog je zato što nemaju dovoljno djece, nemaju uopće djece. I onda što se događa, piju, neš biti majka, što će ti onda ti organi? I idemo, bum! Grudi, jajnici, maternica, grlić maternice, sve ono što te čini majkom, ono što te čini sposobno da rodiš djete. Danas žene, zbog nepovjerenja prema životu, sebi i muškarcima, ne žele niti obitelj previše. Možda obitelj da imaju neku sigurnost, ali djeca i to čovjeka je malo u 35-a. Ja, kad ti se sve spali dolje, kad već budeš drugu dojku rezao, to nije majčinstvo. I u ostalom, danas često žene abortiraju. Šta mislite, koje kemijsko stanje je u maternici? Tako je žena. Bez obzira zašto je abortirao, uopće nije... Ne ulazimo u motive, to se dogodilo. Sljedeće dijete koje uđe u tu maternicu će osjećati da je njegova mama ubojica djeca. Pa sad ti abortira koliko god hoćeš. Ali jednog dana kad odlučiš roditi, znaj u čemu ćeš rađati svoje dijete. Je da će biti cijelo ime u posteljici. Znate kakva je posteljica i maternica? To su sve kao spužvice, vrlo tanke spužvice, one se natapaju krvima. Sad ću vam reći jednu stvar, to inače spada u drugo predavanje. Da je 108 dana menstruacija, jel? Žena ima 9 puta jače emotivno stanje nego muškarac, iz toga više kemikalija se luči. I te kemikalije uvijek idu redovno dolje i talože se u organima za razmnožavanje kod žena, koja su sve kao spužvice i to vrlo tanke, to su vrlo osjetljiva tkiva. I onda se tu nakuplja krv. I ako žena ne zatrudni, ta krv ide van. I ako je žena imala negativne emocije, menstruacija će biti bolnija, krv će biti gušća, komadi će izlaziti van, ili će biti, neki poremećaj će biti. Ali stvar u tome da ako je žena, na primjer, loše se osjećala taj mjesec, ne smije imati seks nikako, jer ako zatrudni, dijete će rasti u toj krvi. I to onih prvi dan, kad je dijete najosjetljivije, kad mu se stvara, što se dijete to na početku stvara? Se sjećate na ovog blika? Šta je ovo ovdje? Ovo, mozak i ležna moždina. I tu se upisuje u DNK, odmah, DNK naše lečne moždine. Drugim riječima, izgrađuje nam se mozak i naša majka utječe kemikalijima kakav ćemo mozak i lečnu moždinu imati. Ono što nam sve regulira u životu.
zašto je moje dijete nemirno, zašto ima poremećaj pažnje, well, sad je malo kasno da o tome pitaš. Je li moguće ovo promijeniti? Je, ali mi to ne možemo napraviti svoje djeci. Oni moraju čekati da odrastu, da se sami interesiraju i da onda uđu u duhovni proces i da sami svojom voljom to promijene. Mi ne možemo apsolutno ništa na bolje promijeniti. Jedno možemo se mi promijeniti kao roditelji dok su oni još s nama i pokazivati primjerom. To je najbolje što mi možemo napraviti jednom kao oni uđu, izađu iz hipnoze. Ali dok su u hipnozi, mi moramo apsolutno regulirati svaki naš potez. Zapravo je jako važno za ženu i kakvu majicu nosi. Ona mora razmišljati o svojoj djeci. Zašto žene vole se oblačiti? To nije ni za nas, ni za vas. To je za djecu. Ja se sjećam, moja majka kad bi se sredila van, ona bi uvijek bila u nekoj normalnoj odjeći za rad po kući, tako neke suknje i to. Nije bila ona šminkana, kosa generalno vezana. Mama. Kad bi ona izašla van, recimo išla bi negdje sa prijateljem, rijetko kad, ona je bila tipična domaćica, ali rijetko kad. Ja kad bi je vidio na šminkanu neko suknju, mama, što si to obukla, skini to. Nije mama. Ovo nije za mene. Znači, dijete odmah se, ovo nije za mene. Ovo je ona za nekog drugog. Kako misliš drugog? Evo, još jedna mala tajna. Kada majka ili otac, ali specifično majka, kada recimo odlazi od kuće, mama ide na posao, ili mama ide vani nešto, mama ide raditi, ili ide negdje, vratit ću se večera se, tako da. Malo dijete, sad, što mislite, što misli, kamo majka ide? Ostavljaka. Ostavljaka. Okej, okay, ali kamo ide? Da, ostavljaka za uvijek i kamo ide? Sad nekog tipa. Ha? Pa nekog tipa, ne. Zamislite šta je malom djetetu u glavi? Koji koncepti su... Tako je, pa, bravo, ti si jedina koja je u svim mojim predanjima, to sam vam postavio pitanje, to pogodno. Nikome to ne bi ni palo na pamet. Jel šta dijete cijeli dan doživljava? Roditelj i ja. Ništa drugo, čekaj, kad ima drugih stvari, to djete ne pamete. Njima samo mama i tata, ali to su njima esencija. Roditelji su bogovi za djete. Znate da malo dijete, kad se rodi, kad ono progleda i kad vidi roditelja, oni misle da su roditelji, stvoritelji, svega. Zato dijete treba socijalizirati, da dijete vidi da druga djeca imaju roditelje i onda ga možete vidjeti u parku, onako malo. Vidi što je njegova mama. Mi ne kužimo da ono upravo ruši sve koncepte i izgrađuje nove. To se najbolje događa kad je dijete malo. Zato je teško istrenirati stariju osobu, promijeniti koncept, predugo ih koristimo. Dijete onako tako, možda mjesec dana, a mama i tata su izvor svega, onda skuže da postoje drugi mama i tata. Onda onako, a nisu. Nisu baš izvor svega, ali su izvor mene i ove kuće i svega ostalog što je u našoj kući. Ja? I stoga kad mama ide negdje drugdje, komu će drugi nego nekom djetetu, to je sve što ima. Pa evo, žene, ja ću vama postaviti pitanje. Zaljubljene ste u svog dečka, mladi ste i tako dalje. Totalno zaljubljen, ne želite ga izgubiti. I on kaže, idem negdje sutra, vidit ćemo se za par dana. Što mislite, kamo on ide? Šta je prvo u glavi većinom žene? Da ne ide nekoj drugoj. Zašto misliš da ide nekoj drugoj? Zato što ti je to u glavi cijelo vrijeme, on i ja, on i ja. Ako nije sa mnom, nagradni s drugom ženom. Možda jedva čekam da ide. Ali hoću reći, to je ono što na umu, to na drumu. Znači, dijete ako doživljava samo sebe i roditelja, a kad nema roditelja, roditelj ide drugom djetetu. Što to znači za dijete? Da je beskorisno, da je neprivlačno, da je nevoljeno i da je smetnja. Kad se roditelji svađaju, malo dijete, što misli, koji je uzrok tome? On. Zašto? Jer dijete samo o sebi razmišlja, ono je egocentrično. Mislim, nije stvarno, ali kad je malo, tako izgleda nam, jel? Samo na sebe misli. I prirodno da će misliti, aha, to su moji roditelji, to se oni zbog mene svađaju, ja sam neadekvatan. I to su traume koje će kasnije biti manifestirane kao velika osjećaj neadekvatnosti, nepovjerenja u sebe, raznih fikseva koje ćemo onda imati koji nam uništavaju život i tako dalje. Ok, e sad, imamo još ove dvije stvarčice za riješiti. Znači ide u mozak i ležnu moždinu, znači trauma putuje specifičnim putevima koji se zovu energetski meridijani. Oni se nalaze svukuda po tijelu. U mojoj drugoj knjizi isto možete na internetu vidjeti ako ste ikad bili ono tehniku tapkanja. Ste kad bili ovo da ljudi rade ovo? Da. Ste kad bili? Ta tehnika. To je znači buđenje tih točaka. To su ove točke ovdje. Ja sam ih stavio ovako linearno, ali oni su po cijelom tijelu nekih stotine i tisuća. Najvažniji su tih desetak, ali ja ću vam reći jednu stvar. Ja sam sebe izliječio prije nego što sam znao za tehniku tapkanja.
da ona nije potrebna za izlječenje. Ona pomaže posebno ljudima koji nemaju puno znanja o vedama i psihologiji, onda malo kao štap, jel, kao štaka za slomljenu nogu. Neće to izliječiti nogu, ali će pomoći da se malo lakše giba, da ne moramo ovako da nas boli. Tako tapkanje je kompletno nepotrebno, a u isto vrijeme dobro dođe ako osjećamo da nam dobro dođe. Naša rješenja su u razmišljanju. Tapkanje neće promijeniti naše razmišljanje, već će nam ta tehnika i ove ostale tehnike koje postoje u vezi ovoga, samo da nam bude možda lakše, ako smo malo laici, da nam bude lakše ući u te sfere razgovora sa svojom podsvješću i stvaranja afirmacija, razgovora sa samim sobom, molitve itd. Znači, to ode u mozak i onda što mozak napravi? Znači, mozak kaže, aha, imamo ovdje tonu trauma i moramo ih negdje spremiti. Gdje? U podsvijest više ne ide, u svijest ne, onda znači živčani slom, idemo u tijelo. I onda mozak, najvažnija kemijska reakcija koju mozak regulira je protok kisika. I sad će vam doktor reći da je konačni uzrok svih fizičkih bolesti nedostatak kisika u tom dijelu tijela. Sad ako ga pitate, ali zašto tu, ko to blokira kisik? Ako su pametni, reći mozak, nervni sistem. Okay, ako ga pitate, a zašto to moj mozak radi? Neće imati jedan odgovor. Imaće možda lepezu, a genetika, možda okolina, ishrana, ko to zna, može svašta biti. Znači, nemaju konkretno razlog. Evo ga, sad znamo zbog čega. Svi simptomi u tijelu, osim da se, evo, ja sam sad ogrebao ovdje, ovo nije od uma nastalo očito. Ali recimo da se ogrebem i da mi sad tu krvi tako dalje i odem na hitnu i oni me zašiju, kako će to zarasti? E, to je isto. Tako da bi rekli, 99,9% bolesti i problema dolaze iz naše podsvijesti, iz načina na koji smo odgojeni. Tako da će mozak odlučiti, aha, idemo vidjeti, trauma nepodržanosti, osjećam da me niko ne razumije stvarno, osjećam da me niko ne podržava i neće podržati, moram se sam, iako živim možda u zajednici i obitelji, ali osjećam da sam usamljen u nekim svojim mislima, osjećam nepodržanosti i onda mozak gleda nepodržanost, koji dio tijela podržava cijelo tijelo? Kralježnica, tako. Idemo kralježnicu. Koji dio tijela? No, sad ćemo vidjeti, čekaj da se malo savije. Čekaj da podigne ovaj ormar. O, nešto me steglo ovdje. A možeš dizati tri put veću težinu. A, to mi je od toga, to mi je od propuha. Ne. Mozak će samo čekati. Da mi možemo imati razlog, a, to mi je od ovoga. A neka čak ono, čega mi je ovo, neka stvarno ono, trauma se ispali u tijelo, ne može više čekati. Ali neka će mozak čekati pravi trenutak, tako da mi mislimo, aha, to mi je od toga, tako da nikad ne odemo u podsvijest. Zašto? Zato što ne smijemo ići u podsvijest ako ne znamo kako unutra ulaziti. Podsvijest nam jednostavno neće da, nju, ti nemaš pojma o ovome, ti si još uvijek dijete. Naša podsvijest ne zna koliko mi imamo godina. Zato i dalje po navici potiskuje traume, iako mi već imamo 3, 40, 50, 60 godina i nema više trauma za nas. Stoga, mozak će reći, ok, idemo u ovaj dio kralježnice i onda samo zaustavi. Koliko kisika? -1%. That's it, to je sve. Koliko, 8 sati, no? Da. 1% da fali u kori mozga, imamo migrene, da bi radije sebi sekirao glavu razgovor. 1% dioptrija. 2% kronične bolesti. Tumori, to je već preko 15-20%. I na dugo vremena, mora biti dugo vremena. Onda se stvara tumor. Znači ne puno posto, 100%, znači što znači 100% odsječena ruka. Od ruka na podu, jer to je 100% nedostatak kisika. Preko 50% gangrena. Znači mi govorimo o malim, sitnim promjenama. 1% kisika da fali naših tijelu, mi ne fali ništa, a opet osjećam bolove. To ne služi da bi nas samo boljelo tako, nego da bi nas upozorilo. Imaš traume koje nisi riješio, ulaziti u tvoje tijelo, ili ih riješi ili ćemo mi svrlat po tijelu. I onda ako se mi ne opametimo, jedno za drugim, i onda odemo kod doktora, doktor nam to izreže po pravilu, izađe na neku drugu stranu, totalno druga bolest, tamo si operirao, evo ga, rak na želucu, super, evo sutra si, a već za par mjeseci nakon bolnice si upao u financijske probleme. Opet ista emocija imaš. Opet ista stvar, isti problem, možda još gori. Ili ne daj Bože, sad ti nemaš tumora, ali sad ti je dijete stradalo na motoru. Opet isto čeka, opet isto previranje, iste muke. Sad će se opet ta rana upaliti, neki drugi čirit će, neki izaći zbog toga. Tako da. I to je
sve, to je kako nastaju sve bolesti u našem tijelu. Ali imamo još jednu stvar koja je jako važna, da objasnimo naše ponašanje. Kad izađemo iz hipnoze, mi se više ne branimo od trauma tako da poslije samo vrm, blokirano se, jer onda ćemo to skužiti. Pa malo djeta mi ne kužimo, malo djeta ne zna razliku između sna i jave stvarno. Mislim, što starije ide, to više kuži. Ali mi ne bi shvatili, odnosno primijetili da se to događa i onda bi cijela ova šarada bi pala u vodu. Mi bi shvatili da to nešto tu ne špina. I stoga, da bi ovo funkcioniralo, više nema te očite blokade svijesti, nego se prebacije na karakterne štitove. A ovo je još jedna stvar koja nisam rekao jako važna. Svaka ova trauma koja se upiše ovdje u podsvijesti, što se ona duže ponavlja izvana, znači što više tih ima čimbenika, to ona postane dublja. Što znači dublja? To znači da će iz nje, jednom kad se ona spremi ovdje, to nije da smo mi slobodni od te traume. O, ok, super, potpuno smo trauma, nema veze. Ne, ne. Iz te traume se stalno cijedi u naše tijelo. Jedan mali dio onog 100%-nog šoka koji smo doživjeli, ovdje znači je 100% bilo, živčani slom, rušenje organa. Jednom kad se potisne, iz njega će izlaziti 1%, 2%, 3%, 4%, ovisi koliko je snažna trauma. Tako ako imamo 10, 15, 20, 30 trauma i svaki od nje izlazi po 1%, 0,5%, 2% one izvorne traume, jel svačate što to znači? Nivo našeg životnog doživljaja i osjećanja i raspoloženja znači, samo ide to. Dok jednog dana se ne probudimo u pubertetu i shvatimo da smo depresivni, da smo ljuti, da smo nezadovoljni, ništa ne predstavlja zadovoljstvo, da se moramo piti, pušiti, drogirati se, biti na internet cijeli dan, masturbirati po cijeli dan. I to se zovu karakterni štitovi. Karakterni štitovi su način ponašanja koji nama olakšava ovaj protok kemikalija nazad u krv iz podsvijesti. Znači, naš glavni problem je upravo ovo, učenje starih trauma. Zato jedna trauma možemo sad mi ne bi primijetili u životu. A jednom, znaš, kad si bio mali, ti se uplašio da tata je otišao negdje, ti si mislio da se neće nikad vrati, plakao si cijelu noć. Ta trauma, koliko god je žestoka bila u tom momentu, neće nam toku propastiti kvalitetu života, ako je jedna sama. Ona ima mjesta dovoljno, ona se može polako iscijeliti. A kad ih ima previše, nema vremena onda za to. Ona se samo trpa. I onda što se događa? Imamo način ponašanja koji nama ublažava ovu kemikaliju. Svačate što vam crtam? Znači, stalno se luči u našoj krvi, sad u ovom momentu, ali mi imamo način ponašanja i razmišljanja koji to ublažuje. A to je, imamo psihološki i fizičke štitove. Zato to zove štit, štit od patnje. Nije rješenje, nego samo flaster, da tako kažem. Znači, psihološka ponašanja koja nam čine da nam je malo lakše u životu su mentalitet žrtve. Ovo smo malo pričali. I nasilje. Čekaj malo, kako žrtva može olakšavati ovo? Zar to nije teže? Zar to ne otežava? Nju. Pazite ovo. Ako sam žrtva, ja nisam odgovoran. Neko je drugi kriv. Ne moram se mijenjati. I koliko god da patim, gledam što mi radi, a uopće se ne mičem, ja sam žrtva. Žrtva uvijek ima prednost prolaza. Žrtvi se uvijek, pusti ga, ona je uznemirena, vidiš. Njoj je mama umrla kad je bila mala. On je sad, auto me neko ukrao, nemoj me ništa pitati. I mi znamo, ako igramo da smo žrtve, da smo povrijeđeni, onda možemo manipulirati sa ljudima ovako. Možemo tražiti određene stvari koje inače ne bi dobili. Isto tako, cijelo vrijeme mi sebi objašnjavamo u glavi, nije moja greška, ja se ne moram mijenjati. I taj osjećaj nedostatka odgovornosti je olakšanje malo, ne veliko, ali malo. Nasilnik, šta je nasilnik? Nasilnik je žrtva sa dugogodišnjim radnim stažom. To znači da nijedan nasilnik ne može biti nasilnik ako nije prije toga žrtva bio. Na primjer, kad muškarac pukne, tipično nasilnik, kad muškarac, iako danas je žena žestoka, ali muškarac će reći, kad pukne šakom o stol, šta će reći? Koja je obična fraza? Dosta mi je svega, tako? Dosta je bilo ovoga. Što to znači da je do tada trpio, bio je žrtva. Sad više fiksanje sa mentalitetom žrtve mu ne pali i sad prelazi na nasilnika. To je kao obrnuto. Sad je sve pod mojom kontrolom i tu dobivam olakšanje. Vidim da ne ide kad podnosim, dok sam žrtva. Sad ću ja biti malo gadan, pa ćete vi vidjeti svi kako je meni bilo i onda će biti po mome.
I onda osoba dobije osjećaj kao neke kontrole, neke snage, zbog sve ove osjećaja kaosa i slabosti, nasilnik je kao fiks neki, kao narkoman. Narkoman je osoba koja je nesretna i onda na silu i umjetno želi biti sretna, nezasluženo. To je ta poanta. Tako isto i ovdje. Nasilnik pokušava ublažiti svoju komu tako da ima osjećaj bit će kako ja kažem i čim ja ona odmah i oni svi se boje i onda kao neki osjećaj. Mi to izvana gledamo kao jadnik, jel tako? Ili neko ko tako nasiljem pokušava druge manipulirati, onda će vam reći Bože, jadan on, jel? Ili ona. Vidjet ćemo da ta osoba nije sretna. Ja ne bi bio u toj situaciji. I nije sretna, to je štit. Osoba ispašta užasno i mora se s nečim braniti. Tako ako vidite žrtva, nasilnik, ne zamjerajte. Sad znate što se događa. Osoba se kupa u traumama. Njegova krv je blizu onog živčanog sloma. Blizu. I da ne bi došla, idemo malo cugnit nešto, zapaliti cigaretu, pogledati televiziju, uhvatiti ženu za stražnicu, gledati mlade žene, muškarce, zamišljati o razne snove, joj, ako bude pjevačica ili glumica, ako bude nosila ovo, pa će se mi svi gledati, pa će svi... Da? Mi bježimo u to. Ok, imamo fizičke štitove, svaki dan koristimo, prvi je prejedanje. Ili prežderavanje, kako već nešto. Sad, jedanje je važno, to je biološki važna funkcija, ali kad se prejedamo ili jedemo nezdravu hranu, jel, kako to obično biva, dođemo s posla umorni, mrtvi i onda ono, oh, ne mogu više, onda sjednemo, upalimo televiziju, mozak na pašu, ne da mi se ničemu razmišljati, uzmemo čips, sladoled, čokoladice ili kako koji je. I mislimo, treba mi malo da se opustim, treba mi malo da dođem k sebi, da popijem kavu, da zapalim cigaretu, pusti me da pogledam vijesti, pusti me da pojedem malo čokolade ovdje, mogu i ja valjda malo uživati, ne dajte mi ovo, poludit ću. E, to je upravo to. Znači, fiksanje sa hranom, nezdravom hranom uglavnom, jedna od te hrane, slatkiše, meso. To je izuzetno nezdrava hrana. Meso je hrana puna adrenalina za hrane životinje. I to je u skladu sa našim umom. Osoba koja nema traume ne bi mogla jesti meso. Nema šanse. Koja je pravilno odgajana, neko bi joj morao baš tjerati da jede meso. Tako da... Alright. Prejedanje, onda dalje imamo alkohol. Alkohol je važan za naš život. Medicina ne može bez toga. Dezinfekcija, čišćenje i... Uostalno, recimo da sad se nešto dogodi, da moram njemu izvući iz trbuha neki komad željeza i čovjek vrišti. Taj rakije, odmah litru rakije krka i u njega da praktički ne zaspe. Želim čovjeku pomoći bez da vrišti u paklenim ukama. Alkohol super dođe. Čišćenje, no? Red, ali ako ga pijemo svaki dan, više nego što je to normalno za ljudsko tijelo, jer ljudsko tijelo generalno po prirodi vapi za kiselišom alkohola? Ne. To je otrov za tijelo. Svi ovi fikseri su otrov za tijelo. To je ono, umjesto da se ubijemo odmah od ovih trauma, idemo se ubiti polako. I što kažemo kad se idemo opijati? Barem mlađe generacije, idemo se ubiti. Ja znam, nismo uvijek, idemo se razbiti s nečim, idemo se, kako smo se skresali, mrtvi smo bili. Ja, to je ono tipično, ja želim biti mrtav. Jer ovo sve silne traume, ne valja. Alkohol, duhan, droge, jake droge. To se misli na lijekove. Drugs, znači lijek. Spravljeni lijek, jel? Tako, ovisnost o tabletama i tako dalje, teškim nekim drogama, kokain, heroin i tako dalje. Onda... Seks. O, pa seks je potreban. Je, ali ako ga upražnjavaš svaki dan, bez ploda, znači samo promiskuitetno ponašanje, samo seks radi svršavanja, to je fiks. Znači to suđivati, to radi što god hoćeš, ali samo da znaš, ovaj fiks neće ti pomoći u životu. Ovo te neće učiniti boljom osobom da svaki dan razmišljaš o seksu. Da li, recimo, kvalitetna žena sigurno je razmišlja na ovaj način. I onda mi bar imati muškarca koji stalno razmišlja o seksu. Jel to štima? A? Jel bi bile prevučene s tim da imate muškarca koji samo o seksu razmišlja i štima? Naporno. Kao dijete neko, ono je stop, pa sisama visi po nogama, ono se, da čovječe, ono, odrasti malo, pa možeš da kažeš, ali ja tebe volim. Sorry, to nije mi volim. Kako nije, ali ja osjećam. Stvari se kompletno mijenja, mi drugčije gledamo na svijet kad znamo ove stvari.
Okej, okay. Znači seks je super, bez seksa ne bi mogli biti živi ovdje. Ali ako ga koristimo, zlopotrebljavamo, to je zlostavljanje samog sebe. Ako smo previše u tome. Okej. Okay. Ja nećemo govoriti šta je previše, samo kažem, ja? To nećemo uvesti to, ali... Onda, shopping? Da li da ne propustimo i muškarce, sport? Su neke od fikseva, naprimjer žene moraju reći, muškarci moraju reći shopping, tako moramo kupiti stvari. Ali ako je shopping za fiks, to najbolje žene znaju, jel? Ne mani, loše se osjećam, ne kupit sebi nešto, da se već bolje osjećam. To je fiks. I to vi znate najbolje, idemo u shopping da mi malo bude lakše. Ne radi to sve žene, ali često se to radi. I to puno češće nego što mi muški mislimo. Ja moram nešto obaviti u gradu. Isto kao muška, idem nešto obaviti u gradu. I onda sjedne u auto i u bilj sa ekipom, boće i gleda žene, gleda sport. I onda dođe doma kod da se ništa nije dogodilo. To je to fiksanje. Znači, shopping za fiksanje. Sport isto tako. Sport bi trebala biti rekreacijska aktivnost. Naprimjer, prije bi ljudi radili u polju. Muškarce, recimo, mi sad radili u polju. I dođe kraj, idemo na ručak. I onda dok se alat sprema, ajmo baciti partiju baluna, znači tako nešto, ja sam bolio, ja. Nećemo raspraviti o rezultatima sljedećih 6 mjeseci. Sport bi trebalo biti razumno, da rekreacija, zabava, a ne neko natjecanje ili industrija cijela, da se na tome zasniša. Ponos Hrvatske se uglavnom zasniva na čemu? Žuja je zakon i Dinamo je draži od mame. Sport nam je glavna stvar, to se vidi koja nam je svjesnost, igrarije, igre. Koje ne donose nikakvu dobrobit za ljudsko društvo, i to možete vidjeti. Svi sportski klubovi. Ko ih sponzoriraju? Alkohol cigarete. Alkohol cigarete, zamislite to. Znate zašto? Jer ljudi neće. Ljudi neće to sponzorirati, jer je beskorisna aktivnost. Ti se sad zabavlja tu, a ja da tebe sponzorira. Kako da ne? I zato to moraju sponzorirati oni koji, luđaci, ono, monstrum koji je to vrijeme koriste. Tako, to su naši fikseri. Kada bi mi zaustavili ove štitove, kada bi se prestali ponašati na ovaj način, nama bi traume odmah počeli ići iz podsvijesti valnih svijesti. I mi bi onda mogli raditi na njima. Dok se mi fiksamo, one su duboko zakopane unutra. Što se mi više fiksamo, to naša podsvijest više misli, nećeš ti unutra ući, ne dam ti niti jednu traumu. Živi tako ko životinje, pa dok ide ima. Evo, pomoći ću ti, evo ti tu moram pomoći. Evo, konačno, jesi sretan sad. To, tako od prilike ide. I to je to. Tako nastaju naše bolesti u tijelu. I sad imamo tu tehniku, znači s kojom stimuliramo. Ja ću vam pokazati te točke. Možemo skupa. Znači sa dva prsta jedne ruke. Imamo prva točka je oštrica dlana. Kad budete čitali u knjizi da znate što je to i kako se to radi. Oštrica dlana. I tu, znači tu je da akupunktura i akupresura, oni znaju za tu točku, znaju za stotine drugih, i oni kad iglom bodu, oni moraju točno znati gdje je. Mi ne moramo. Mi ćemo je sigurno pogoditi. Tu je. Možemo isto i ovako, i sa ove strane. Nećemo dobiti bolji efekt, nego čisto onako. Za koncentraciju možda nekome. Kad god su dvije strane, sa obe dvije strane su te, ali ne dobivamo bolji efekt ako obe dvije strane tapne. Tako da možemo samo ovo i samo ono. Znači, prva točka, druga točka, vrh glave. Između obrva. Sa strane, arkada, znate gdje je arkada? Ovaj vrh ovdje koji puca kad nas neko drbne sa šakom. I prema dolje ovako, znači tu gdje je ovaj špic, pa prema dolje, možemo malo gore, dolje, gore, dolje. Zato se sa dva prsta tako da baš taknemo. To je jedina točka koja zna biti malo ukupna. Ovdje. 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 Onda idemo ispod oka, ova rubna kost. Znači ovako se tapa na nju, možemo isto sedniti sa druge strane. Ja generalno ove točke ovako tapa. Kao masko, onako. Onda imamo ispod nosa. To je samo jedna točka, nemamo dvije. Ispod donje usne, onda breda. Onda imamo ključnu kost. Gorile. To je ovo čvorište, raskršće svih tih meridijana. Najintenzivnija točka. Mi možemo
ovako udaranjem, da se ne povrijeđujemo, jel? Možemo doslovno ovo raditi i duboko disati i bilo koje negativno stanje da imamo će odjednom ovako ići nizbrdo dolje, odnosno smanjivati se. Samo da to, tako gorile napumpaju sebi hrabrost. Ja. I točno osjeti ovako kako mu se širi, ovako ona energija, osjeti se pun, hrabar, neustrašiv, odnosno manje uplašen. Tako da, slobodno na prozoru jutra. Što radiš tako se? E, a ključna kost znači ide odavlja, tu možete vidjeti, znači tu je ovo izbočina i kost ide ovako, do ramena. I sad, možemo se na sredinu tu, to je ok, možemo isto uz kost. Jedno možemo primijetiti ako malo stišćemo uz samo ono rub, odnosno dno kosti, nekad ćemo naletiti na neku točku koja je malo osjetljivija, kako tu me boli. E, tu je malo zaglavilo, ali nemojmo gledati na točku kao na fizičku točku. Pa se idem sad to izmasirati pa će to proći. Zaboravite, fizički dodir ne liječi, već ono što mi izgovaramo u glavi. To je znači tu. Onda imamo ne pazuh, nego ovaj mišić rubni sa strane, paralelno sa grudima ovdje. I onda možemo na njega isto gore dole par centimetara. To, možemo i sa druge strane, ako možete dohvatiti obje ruke, ne samo jednu po jednu. I zadnja točka, zapravo dvije točke su puls, znači ovdje ispod i ovdje gore, gdje nam sad stoji. I onda se ovako tu. I na tu zadnju točku udahnemo duboko. Kroz nos napunimo prvo trbuh. I na pluća, zadržimo par sekundi, dok nam je komfortno, i onda izbacimo ovdje. I kažemo mir. Izgovorimo tu riječ. Mir, to je ono što tražimo. Bolesti uz nemirenje. I tražimo mir. E sada, to i dijete može napisati. Evo naučili ste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 točaka. I što su ove točke? One su povezane s našim unutarnjim organima. Zašto? Zato što unutarnji organi luče kemikalije. I iz podsvijesti idu informacije u mozak koje kemikalije bi se trebalo lučiti. Sad sam ja žrtva svojih kemikalija. E, neću više. Sad ja dati instrukciju mom mozgu šta da radi. I kad se mi počnemo tapkat, mi kažemo svoje podsvijesti evo, probudio sam se. Onda podsvijest ono, o jeli. Da nije malo kasno možda za tebe. Nije, evo. Moramo biti uporni i raditi to svaki dan da bi podsvijest povjerovala nama. Nije postoje stvarno biće, ali je programirano na taj način, kao što je ovaj staklo programirano da puca pod određeni udarac, ali drvo nije. Tako isto i na šum, neke stvari može, neke ne može. Ako damo dovoljno vremena, mi možemo usvojiti bilo kakvu naviku. Da li misliš da bi se mogla naviknuti jesti zmije? Kao razumno biće moraš reći da. Jel, ja govorim ono, o ekstremnim situacijama kada nemaš ništa drugo nego to, da, navikla bi se. U početku bi brigala sve to van i ti i ja, nakon nekog vremena bi rekao, uvijek, ovaj dio mi se više sviđa nego ovaj, no, vidi, ovo se upustnije nego ovaj. Tako da, ako mi naviknemo sebe na tapkanje, znači kako god imamo neku kriznu situaciju, emocija počne izlaziti na van, ono, aha, evo je, duboko dišemo i tapkamo se, tapkamo se, tapkamo se, tapkamo se, tapkamo se i pustimo. Koliko dugo na jednoj točki biti, nema tu pravila. Jel moramo ovim rasporedom? Nema pravila. Što ako preskočim jednu točku? Nema pravila, ja sam se izliječio bez tapkanja, čisto da znate to. Znači, tapkanje je nešto što će nam pomoći ako ga vjerno obavljamo, to radimo pravilo, ali nas neće izliječiti u potpunosti. Postoje dvije vrste tapkanja koje ne funkcioniraju uopće. Tapkanje na mjestu i tapkanje u mraku. Inače, bilo kakva vrsta tapkanja će uzrokat neke. Naprimjer, ljudi znaju kompletno preskočiti mentalni dio, nek se samo tapkaju i dišu i kažu glavobolja mi se smanjila, tjeskoba mi je puno manja, puno se bolje osjećam, joj hvala ti, samo kupe moju prvu knjigu. To je kao da pijete tablete, prije ili kasnije će se vratiti. Doći opet nazad, nećeš nikad riješiti to do kraja. Morat ćeš stavno tapkati. I neke emocije jednostavno neće ići sa tapkanjem. Ali ja govorim, čak i totalno površno, tupo glavo tapkanje će donijeti neke promjene. E sada, imamo ovdje, ja ću samo za kraj, ali sad bi trebalo još satima ovdje biti da ja to objasnim. To, ja bih vas pozvao da dođete u Rijeku na moje predavanje, redovno, odite na ovu stranicu samozdravljanje.com i vidjet ćete svake srijede u 19 sati, ulica Ivana Zajca, to vam je tamo ispred kazališta, ona ulaz tamo broj 6,
na samom kraju kazališta je ona pizzerija Delta. Na samoj Delta, to je Delta u stvari, jel? Na tom zadnjem križanju je ulaz broj 6, na drugom katu svake srijede ja održavam predavanje. Imaju sve ponedjeljkom, samo to moji kolege daju predavanje, i to specifično na ovakvoj temi. Da, jer smo, jučer je bila tema definicija zahvalnosti. Definitivno dio cijela ova priča. Jer imamo zamjeranja prema drugima i imamo zahvalnosti suprotno. Treba naučiti te stvari, treba naučiti te definicije, treba slušati o tome i onda primjenjivati u svom vlastitom životu. Ma prva i druga knjiga su specifično namijenjene za ovu prvu transformaciju. Znači, prva knjiga opisuje kako nastaviti problem, znači ovo nas se podsjeća, ovo trebamo naučiti na pamet i više nikad ne zaboraviti. Tehnika kako ide, ali druga knjiga je kako biti majstor u tome. Što raditi u svojoj glavi dok se tapka. Generalno ono što trebamo raditi je prvo i osnovno moramo prihvatiti odgovornost za svoje stanje. Sjećate se, ja sam 100% odgovoran za sve što sam nikad doživljavao, pa makar me neko silovalo, svejedno moja interpretacija toga je moja. To je ono što ja odlučujem. I stoga je naš stav prilikom tapkanja, prilikom suočavanja sa emocijama, naš stav je jako važan. Je li da je drugčije ići kupovati kao bogataš nego kao siromah? Je li da kad je ući u shopping, recimo ja kad bi ušao u music shop ili u shop za motore ili tako neke stvari, nešto što mene zanima, a imam karticu sa neograničenog kredita, Amerikanana, Black America, crna American Express kartica gdje mogu milijone trošiti, ja bi drugčije gledao na proizvode. Ušao bi unutra i gledao kvalitetu, a ne cijenu. Kad nemam para, kad imam 200 kuna, onda ali ne gledam kvalitetu jer ne mogu, moram gledati cijene. To je tamo drugi mentalitet. Tako, obilje stvara različite mentalitete. Ako mi vjerujemo za sebe da smo ovo tijelo i da nakon smrti ovog tijela nema nas više, mi sebe doživljamo kao ograničeno živo biće. I stoga ćemo uvijek biti u jednoj vrsti panike u ovom životu. I stoga ćemo se radije odlučiti za ovo, jer život je kratak, sutra može završiti, a ja tu nešto tapka, mogao sam ići pit sa ljudima, mogao sam jesti što sam htio, mogao sam se seksa sa ženom cijeli dan. Ne, jer sam muškarcem, jel? Tako da, osoba neće na tjelesnom nivou prihvatiti ozbiljna radna sebe. Ali, kao što moja druga knjiga kaže, naš pravi identitet, tko smo stvarno mi, objašnjava se da smo mi duhovna duša. Neuništiva, nikad rođena, mi smo uletjeli u ovo tijelo u trenutku začeća, jel? Prije toga smo bili u nekom drugom tijelu, doživljavali neki drugi set okolnosti, ali jedna stvar je sigurna, nismo bili drugčija osoba od ovog tijela. Znači, sve naše traume, sve naše mane koje imamo karakterne, s nama idu u paketu u drugi život. Ali ne da ih se dijete sjeća, znači se dijete rodilo kao već odrasla osoba, sa čim se rodi ona, daj cigaru, daj alkohol, ne. Dijete, to se sve briše i naša karma iz prošlog života nam dolazi kroz roditelje. I nema nevine djece. Mi moramo imati savjelost prema djeca, ali filozofski mi znamo. Ako neko dijete, recimo vidimo neko malo dijete i majka ga zlostavlja ili otac, naravno da ćemo reći, joj, jadno dijete, snajra bi ga uzao sebi i njih šutnuo u more. Moramo isto razmisliti, ali to je njegova karma. On mora kroz ovo proći i šta god da mu je već suđeno, jer je u prošlom životu stekao neke gadne navike, umro je, nije to riješio i sad u ovom životu mora dobiti točno roditelje koji će ga isklesati tako da bude ista osoba kad izađe iz hipnoze kao što je bio u trenutku smrti u prošlom životu. Zašto ja u to ne vjerujem? Zato što nismo dovoljno o tome pričali i pod utjecajem ste naravno tradicionalnog načina razumijevanja, da smo rođeni i umiremo i... Ovo da se od roditelja dobije, 100% vjerujemo. Kosmoska atomska kontrola, ti atomi i to sve, to 100% u to vjerujem. Ali u ovo, duša da dođe po začetka kod svoja, to ne ide u mene, ali baš po čemu smo zaslužili određene roditelje onda? Po vama to što je nasumično? Zato jer su se tata i mama volili, moja teorija. Znači mi nismo krivi, ali smo dobili takvu karmu, odnosno dobili smo takve roditelje, ali nismo krivi.
A da li mi biramo? To je sreća samo onda, tako? Ako ne vjerujete u vječnu dušu, onda je sve samo nasumična sreća. Ili Božja volja, ako vjerujete u Boga. Ne, to je, ja to gledam tako da je to priroda kao što i sve ostalo i ja sam dijelić te prirode. Da li je lijep ili ružan, to je nevažno, jel tako? E, ok, kužim. Ali ima način na koji, može, na koji možemo dokazati postojanje duše, da smo mi vječna duša, samo ovo. Ako prihvatimo da je cijeli materijalni svijet, cijela materijalna energija promjenjiva, tako, stalno se mijenja. Ako smo mi dio te materije, ako smo mi materija, onda se mi mijenjamo stalno. I možemo vidjeti, stvarno se mijenjamo, tako? Da. Tijelo se mijenja, um se mijenja, naše koncepcije, sjeti se kako si razmišljao o seksu sa 13 godina i novcima, a kako sad razmišljaš? Totalno drugi, znači skroz druga osoba. Ne možeš se usporediti sad dok si imao 7 godina i sada, ali da li znaš da si ista osoba? Otkad pamti? Otkad pamtiš, ista osoba. I da živiš recimo 20 miliona godina, bio bi ista osoba, tako. Različita iskustva, drugčije tijelo, na primjer, um drugčiji, ali onaj koji je unutar svega toga, onaj koji koristi um, misli, znači onaj ja, koji kaže ja sam, mene ima, ja postojim, bez obzira da sam muško, žensko, sretan, nesretan, ja, to je ona, je, znači, naše ono, ona točka jedinstva, kad mi za sve ova naša iskustva kažemo ja, to sam sve ja, to ja doživljavam, okej. Taj ja je ostao isti cijeli život. Kako je to moguće ako smo materija? Taj ja bi se trebao mijenjati u svakom momentu, kao i tvoje stanice, da, da. U svakom momentu, svaka materijalna, najmanji dio, elektron, neutron, proton, šta god hoćeš, se mijenja. Jel' tako? Non stop mijenjaju poziciju, stalno komunicira, ali stalno se sve mijenja, nikad nije ništa statično. Jedina stvar koja se nikad ne mijenja je tvoj doživljaj sebe. Kao i jedna jedinka, ti nisi jednu godinu jedna osoba, drugu godinu totalno druga osoba, ne, to ne bi funkcioniralo. I stoga to je jedna konstanta koja se nikad ne mijenja. Dok ne umreš, jel' tako? Tako mi pretpostavljamo, mi ne znamo što će biti sa tom konstantom kad umremo i šta je bilo s njom prije nego što smo se rodili, mi to ne znamo. Ti možeš vjerovati u to, ti nemaš dokaza. Ali ono što ja imam dokaza i ti imaš dokaza, da se ti kao ja, kao ti kao ti, kao jastvo, nikad nisi promijenio. To je neprirodno za materijalni svijet. Ništa ne može objasniti takvu konstantu u materiji, osim termina antimaterija. Ili duh. To je samo terminologija, ništa više. Znači ti si, mi vede kažu, ti si taj ja unutra. Ti nisi misao, jer misao se mijenja. Koliko su misle došle i otišle? Ti si kao, jastvo je kao na kolodvoru. Lako idu, dolaze. Kao misle, tako idu, dolaze. Osjećaj, koncepti, uvjerenja. Ali ti unutra zapravo si isti promatrač svega toga. Imaš više iskustva, kao što imam bolje tenisice. Ali ja nisam tenis, ja skinem tenisice, ja sam i dalje ja. Neko mi odsječe ruku, jer sam ja isti ja. Neko odsječe drugu ruku, isti ja. Noge, izvadim crijeva. Dok god sam ja živ u ovom tijelu, možeš mi donju vilicu, jedno plućno krilo, bubreg, preko 65% tjelesne mase nam mogu odrezati, jer će se jastvo 65% promijeniti. 0%, ista osoba. Okej, okay. Razmisli malo o tome, nema ništa vjerovati. Vede nisu tu za vjerovanje. Ovo je dokaz koji ti više niko ne može pobiti. Ti si ista osoba sada i kad si imao 7 godina, ista osoba unutra, sama srž svega toga. Sve ostalo se mijenja, sve ostalo nisi ti. To je ono jedino što si ti. I to, kad zatvoriš oči, kad bude ovo tijelo uništeno tvoje, jednog dana, uskoro svima će to nama doći, ležat ćeš i... Evo ga, gotovo, umirem. Znaš što će skužit? Ništa se nije promijenilo. Svjetlo se ugasilo, ti si dalje, ne unutra, nek si dalje prisutan. I reći sebi, ajme, jesam ja umro sada. I onda će skužit, ček, ali ako ja pričam, onda nisam mrtav. Gdje sam ja? U pomoć? I onda će se svjetlo ponovno upaliti. Evo, vidjet ćeš. E sada, postoji proces, to se zove, znači, duhovni proces. Mi specifično vedama imamo, to se zove Bhakti Yoga. Gdje razvijajući odnos sa Bogom, znači gradeći taj odnos iz ničega, možeš zapravo doživjeti da itekako tu ima puno realniji svijet nego ovo sve. Za ljude iz, koji gledaju izvana, on će reći to je sve samo iluzija. Dok ne dođeš u to, onda shvatiš, ako je to sve iluzija, onda sam i ja sad u toj iluziji, jer doživljavam stvarno i Boga i dušu i sve to skupno.
ja nemam sad dovoljno niti vremena da ja uvjerenja. Ja sam samo postavio ono nešto što, bez da te uvjeravam dogmatski, zato što piše u Vedama i ovaj je rekao, ne, to je nešto, ja sam ti pokazao tvoje iskustvo, ali tako? Ti si mi sam rekao da imaš iskustvo da jastvo zapravo ostaje isto, da je to isti identitet u stvari, isti srž identiteta. Tako da, to je nešto odakle krećemo. A, okej, okay, zvuči zanimljivo. All right, razmislit ću o tome, to je sve. Tako je. Eto, ja bi tu stao. Ne, evo pitanje. Aha, može, sad su pitanja na redu, da. Što je u stvari, na koji način tapkanje pomaže? Tapkanje, upravo sam rekao, znači tapkanje podsvijesti govori da mi se budimo, da jastvo konačno gleda sebe na pravi način. Čim ti počneš, recimo da znaš da te neko traži i ne možete naći već dugo vremena. Ali ta spika je cijelo vrijeme u džiru, znači neko me traži. Sad ti doma gledaš televiziju i neko pokuca na vrat. Kaš pomisliti? Ups, našao me. Jel' tako? Tako isto, po tom nekom simptomu mi prepoznajemo da se nešto događa što smo očekivali ili nismo. Tako isto i podsvijeska, počnemo se tapkat ili počnemo recimo te vedske molitve izgovarati. One su specifične, to nisu kao Bože daj mi ovo, Bože daj mi, to nam je veze sa molitvama. To je žicanje, to je maltretiranje Boga. Onda podsvijest počne ono oho, kao recimo malo dijete, kad počne prati zube samo, onda otac ima, vidi ga, pravi zube samo, ooo, ček da vidim, uđem u sobu, soba sređena, što se nećemo šokirati, opa, i onda nam dijete taj dan kaže, mama, tata, mogu malo duže večeras ostati na televiziju? Možeš, ajde, možeš. Zaslužuješ i jel si pokazao da imaš određenu zrelost, sad ti dajemo neku povlasticu. Ali ako dijete ništa od toga neće raditi, nećeš sutra ići van, imaš školu, ručak i u sobu. Restriktivan život. Tako da je ovdje na sličan način. Kada mi počnemo razgovarati sa sobom, na ovaj način koji sam upisao u knjizi, s tim afirmacijama i pozivanjem emocija, nas podsvijest počne doživljavati ozbiljno i onda nam se počinju događati situacije u životu kada nam te traume počne izlaziti na van. To je najodvratniji osjećaj koji ćemo imati do kraja života i apsolutno esencijalan za naše izlječenje. Tako, ja tu služim upravo kao jedna vrsta mentora, učitelja, vodiča. Nemojte ovo raditi sami skroz. Krenite sami, inako nećete puno toga postići, to sam siguran. Ja mogu dati sad 5 seminara. Vi ne možete napredovati više od onoga na kojem ste na nivou sada. I onda zapnete i nazovete mene i ja kažem, ok, sa te točke ide sad lijevo. 15 cm i onda desno, 2 km i onda lijevo. O, ja ne bi nikad tim putem išao, ja znam. Ja sam ga prošao još 1000 puta i sa drugim ljudima i znam kako ide. To je ono, da nema učitelja, ja bi se u svemu griješio. U svemu nam treba učitelj. U govoru, u hodanju, u plesanju, u svemu nam treba učitelj. Također isto i u ovim stvarima i u duhovnosti nam treba, posebno u radu na sebi, znači otkrivanju svog pravog identiteta. Tako da je to, ti sebi pošto, ali ako znaš to napraviš jednom tjednom, malo, nema šta, evo, joj, strah, ja, sorry, jednom tjednom neće ništa napraviti. Bilo koja navika, nemaš, vidiš jednom tjednom na satove klavira po pola sata, ja neću očekivati, niti za 10 godina od tebe da ćeš biti u Ljusinskom ili na radiju, sorry. Reci. Rekao si da ću se dotaknuti intuicije i instinkta. Good, hvala što sam je podsjetila. Intuicija je podsvijest vođena ljubavlju, bez trauma. Instinkt je podsvijest vođen strahom. Dakle, instinkt uvijek reakcija na strah. Intuicija, zato osoba koja ima traume u podsvijesti, nema intuicije. Ima je, ali nije aktiviran. Sve je zakršeno, nema prolaza. To je istina. To sam na sebi doživjela. To je točno istina. Drago mi je da imate prijatnu percepciju ovoga. To se zove vera. Šta je na DVD-u? DVD-u su ovoga, moja predavanja, audio, samo audio, bez videa. Audio predavanja o svim ovim temama. Znači, ovo ekspandirano na sve teme koje se tiču ovoga, koje mogu biti povezane s tim. Imam teme, na primjer, o tome kako odgojiti dijete po 7-8 predavanja. Imam teme o celibatu po 5-6 predavanja. Svako predavanje je sat i pol vremena. Stavite to u mobitel
i poslušate svaki dan jedno predavanje. Ovo je moj recept. I ja vam garantiram, u roku 2-3 mjeseca, najviše, vi ćete biti totalno promijenjena osoba. Totalno promijenjena, u glavi, jednostavno ćete drugčije razmišljati. Skroz drugčije vidite ovaj svijet. Ista još drugčije. Molim? Još drugčije. Još drugčije. Tako da, na svakom ovom audio DVD-u ima preko 220 sati mojih predavanja. Samo to je, i to su po godinama. Znači, ja sam krenuo 2010, znam 2009, ali 2010 sam počeo snimati, jer je ono svako predavanje. I otprilike svake godine ja popunim taj jedan DVD. Ovo predavanje nisam snimao zato što se kao prvo snima na video. A drugo, ovo je prvi nivo seminara, on je uvijek isti, pa onda nema potrebe, imate ga i na YouTube-u, mojih predavanja na YouTube-u koliko doćete isto tako. Mislim, ne stotine i tisuće kao što ima tu, ali recimo 20-30, koliko se ja sjećam, možda malo više. Na YouTube-u ima isto isto, ako ste u Zagrebu, eno klub. Klub Super Soul.com. Isto tako redovna predavanja u Zagrebu, ima to, tamo možete vidjeti raspored. Mada raspored na samozdravljenje.com isto uključuje i u Zagrebu